ako hoćete biti na mailing listi, s obzirom da svaki dan pišem propovjede, to zna ljude podignuti, to jest držati ih u sferi, to jest unaprijediti im život uvelike. Knjižice koje dijelimo na seminaru su ove dvije, znači na temu posljednjih dana, to je Dolazak Gospodnji na oblacima i uznešenje njegovih vlastitih i Nova zemlja. Njih možete uzeti nakon seminara, to važi za sve osim za ekipicu, vi možete to uzeti direktno u tvornici, pa nemojte uzimati sad. Isto važi ako baš sad ste se sjetili da imate nekog prijatelja kojem bi to dali, isto nemojte sad uzimati, to je za nove polaznike. I vi ako hoćete uzeti više, onda se strpite do kraja seminara, možete dobiti koliko god hoćete, sve su besplatno. Inače, knjižica ima 11 komada u seriji o posljednjim danima. One su tako zamišljene i složene da kronološki prate zbivanja počevši od dana današnjeg, od ovih posljednjih dana, pa sve do kraja ovog svijeta, uništenja zemlje i stvaranja nove zemlje, to je s početka novog perioda iskupljenja, tako da vam u svakom slučaju to preporučam. Na stranici koja je posvećena samo ovome, zove se www.ljubavseohladila.com, imate sve knjižice za skinut, ali ako hoćete u ovom bliku, slobodno se javite i onda ćete dobiti. Isto tako, možete naravno snimke skinuti na stranici Zašto čista istina, uskoro i stiže i na Ljubav se ohladila, ja računam od ponedjeljka. A ako hoćete CD sa cijelog seminara, isto besplatno, pa se onda možete zapisati, to ja mislim da ću sutra se sjetiti tu tabelu dovesti, pa onda možete se početi zapisivati. Isto tako, ako hoćete dolaziti na druženja, znači na molitvenu grupu, oni se okupljaju dva put jedno, kad sam ja u gradu svaki dan, kad su oni bez mene, onda dva put jedno, onda je to, znači, u ovoj sferi, to jest u okvirima ovog nauka, pa ako vam to sjedne na srce, onda imate i tu mogućnost. Dobio sam nešto, pa ću ja to sad odmah vama pročitati, s obzirom da je mene oduševilo, a vjerujem da će i vas, znači, Lorena mi je to mogu pročitati? Da, evo, Lorena je tu, ona ima 11 godina, došla nedavno među nas i uče nas je oduševila sa svjedočanstvom, s obzirom da je shvatila ozbiljno poduke koje je čula na grupi, koju sam upravo spomenuo, i shvatila da ja molim za druge ljude iz ljubavi, da ne želi Isus da nitko boluje i da možemo svi moliti, jer svi vjernici imaju pravo moliti. To recimo piše u Jakovljevoj 5.16, molite jedni za druge da ozdravite. Ako više put pročitate tu rečenicu i ako shvatite tu riječ Božju, shvatit ćete da je volja našeg Oca da molimo jedni za druge i da ozdravimo. Znači, ne samo da molimo, nego i da ozdravimo. Pa onda ako shvatimo ozbiljno tu uputu, onda ćemo moliti i očekujemo ozdravljenje. I ona je ozbiljno shvatila uputu i jedna djevojčica u njezinom razredu je po doktorskoj dijagnozi imala bolest koja je neizlječivu kožnu bolest za koju bi trebala operacija slijediti za jedno par godina i nju su zezali u razredu, kako to obično ide u tim godinama, ona ima 11 godina, zezaju se i samo traži razlog kako te poniziti, nažalost. I njoj je bilo žao tu prijateljicu i onda je ona zagrla i molila se Isusu da iscijeli i ova se iscijela, ona više to nema, sad je već prošlo 7-8 dana, ona to nema, znači to nije normalno da je to njoj nestalo, ali evo nestalo je. Tako da hvala ti Isuse i s obzirom da smo ona i ja uspostavili super kontakt, ona je to meni, evo mogu reći da nisam dugo dobio nešto tak prekrasno, s obzirom da je stvar u srcu, nije stvar to je na običnom papiru napisano sa puno srdaca, ali srce ti osjetiš svugdje, pa ću ja to vam pročitat. Jer je meni super, a ja ne želim držati to što je meni super samo za sebe. Evo, tu piše Isus i ja. Baš super, ono. Inače, pismo kaže, to vam je u Mateju 18.3, kaže, budite poput male dječice, jer takvih je kraljevstvo nebesko. Pa onda, što ste više nevini, iskreni i više otvorenog srca, to je bolji učinak i u vama i onda preko vas i na drugima. Kaže, evo ovo napiše, ovo se valjda naučila dok si dolazila na seminar i na grupu, je li tako? Eto. Ovdje na zemlji smo samo privremeno i mi smo tu da izvršimo svoj zadatak koji nam je podaren od Boga. Znači, nemojte misliti kad smo već tu i kad idemo na ovu stranu da su mala djeca mala djeca. Oni nisu mala djeca, najprije, to su duše koje su tu utjelovljene da ostvare zadatak. Njihova moć spoznavanja u ranoj dobi je velika. Ako vam to nije jasno, samo stanite i razmislite kako brzo nauče jezik, recimo puno brži od vas. Prema tome, ako idete s tom logikom, vidjet ćete da su sposobni puno toga primiti, pa je samo mudro kod roditelja, a danas ćemo se i baviti sa dvije stvarnosti, znači neposlušnost ili nepokornost roditeljima i nezahvalnost, pa evo imamo i roditelje. Znači, uloga je roditelja to dijete pripremiti za budući život u duhu,
jer oni mijenjaju nebeskog roditelja i ako to oni naprave kako treba, oni su obavili svoj zadatak roditeljstva što se tiče, a ako ne obave, ako nagrde taj talenat, onda će odgovarati, jer to je povjereni talenat od strane Boga Oca, njima na čuvanje, tako da je na njima velika odgovornost. U svakom slučaju to nije nešto za šalice. Zamisli da ti nebeski otac povjeri svoje dijete da mu ga čuvaš jedno vrijeme. To je ozbiljna stvar. Tako bi trebali gledati. Tako da, to što ona ima 11 godina nema veze, ona je itekako spremna na ovu poduku. Druga stvar, kako možete vidjeti da kopčaju, recimo kako se snalaze s mobitelima ili sa tabletima, puno brže nego stari. Pa onda zašto im ne dati riječ Božju? Zašto da ne znaju koja je njihova zemaljska svrha i zašto smo tu? Nije li tako? Amen. Oni koji su vjerovali, a svugdje su srce, jel vidite ovo? Jel ovo vama super? Oni koji su vjerovali istinski u Isusa Krista i Boga, te izvršili u zagradama ili barem pokušali svoj zadatak, zauvijek će živjeti u nebeskom kraljestvu. Ali u nebeskom kraljestvu neće moći izvršiti našu zemaljsku zadaću. Isus ne traži mnogo. Bog nas je stvorio kao najsavršenija bića, ali mi to nismo ostali ako smo mogli. Kako bi postigli to savršenstvo, potrebna nam je ljubav, iskrena ljubav. Pa ja moram reći da nam ovo brže pokopčava nego mnogi koji su s mene godinama. Hvala ti Isuse. Evo, vidim osmijehe na licima koje shvaćam kao potvrdu. Mi samo moramo slijediti Isusa Krista. U stvari, sutra ćemo se nazvati dogovoriti pa ćemo pola-pola držati seminar, može? Mi samo moramo slijediti Isusa Krista, pustiti ga u svoje srce i istinski vjerovati i voljeti. A sve će drugo ići jako lagano. Isuse, jel ovo čuješ, Isuse? Hvala ti, Isuse. Mene Lorenz naučio da se s ljubavlju može sve, pa čak i nevjernicima nemoguće. Pa čak i nevjernicima nemoguće, vjernicima je moguće. Opet ponavljam i sad idu velika slova, istinskim vjernicima. Ja bih jednog dana željela biti baš kao Lorenz, zagrade apostol Isusa Krista. Melo vama super. A mislim, kaže Pavle 1. Korinčanima 11.1, nasljedujte mene kao što ja nasljedujem Krist. To bi bilo otprilike to. Molitva je blagoslov. Pa onda navodnici. Moli se iz srca, rekao mi Lorenz kad sam ga upoznala. Jesi se ti onda mola za tu curu iz srca? Opet navodnici. Citira opet mene. Ako imaš dva mobitela, jedan daj drugome. Ha, ha, ha. To ti se sviđa, a? Ljubav je sve što nam treba. Kad sam se vraćala sa seminara, u tramvaju je bio jedan tužan dečko u starim starkama i različitim čarapama. Ja sam mu, kada izlazi u ruke, uručila vrećicu čokoladnih bombona i papirić od seminara. To je flyer. Je li vama super? Jeste naučili nešto? A? Hoćemo vam ovo napraviti knjižicu jednu dobro. A? Posljednji dani dolaze, a dan se bliži. Ja vjerujem da ima još puno istinskih vjernika i da zajedno možemo dovući ljude na svjetlo čiste istine. Pomažite svim ljudima i dijelite ljubav svima. Služite na zemlji kako bi vladali na nebu. Ovo je za mog učitelja koji me svemu ovome naučio i odvukao. Ovo zvuči kao kraljestvo nebesko se osvaja na silu. I odvukao na svjetlo čiste istine pocrtano. Za dvije točke Lorenza i Isusa od dvije točke Lorene. Volim te, s ljubavlju tvoja Lorica. Nećemo se onda moliti, neka ovo bude molitva. Ja se molim Isuse da svaka ova riječ bude upisana u srci, u srcima svih nas, plamenim slovima duha. I da svi shvatimo što znači budete poput male dječice, iskreni, nevine, neposredni. I hvala ti na tom. Amen. Amen. No. Kad smo već tako opušteni, možemo malo promišljenog programa. Znači, knjiga je izašla, Bog je ljubav.
S obzirom da je dosta teška, donio sam samo tri pa ćemo dijeliti to polako. U svakom slučaju, izašla je knjiga Bog i ljubav koju smo dugo čekali. To bi bilo kao nešto stari zavjet otkrivenja ili cijelog tijela otkrovenja kako je primila Berta Dude, što mi nazivamo čistom istinom. I velika vrijednost ovoga je što ljudima današnjeg vremena koji su navikli razmišljati svojom glavom, to jest ne prihvaćati sve a priori jer im je netko rekao, koji imaju uvide koje nisu imali ljudi ranijih vremena, što tim ljudima daje jasno objašnjenje, nepobitno objašnjenje s visina, ovo je nadmoćno znanje i objašnjava sve ono što su oduvijek željeli znati, ali nisu imali koga pitati. Jedna od tih stvari koja muči mnoge ljude je zašto sam ja ovdje ili koja je svrha mog zemaljskog života. Kad vi imate ovu veliku sliku, a ova objava čiste istine, mislim na cijelo otkrovenje, nudi tu veliku sliku, ja ću vam objasniti što se događa. Znači, vaš život je kao ona jedna skupina puzzle ili slagalica od 5000 recimo komada. I sad vi u tom sivilu ili u toj nekoj nijansi plave i sive i smeđe i svih tih nijansi nazirete da postoji neki lik i oblik, da se tu nešto mora nalaziti, ali ne znate što, jer nemate sliku iz koje je to otpalo. On prikazuje tu sliku velikog plana svog stvaranja kakva je bila u početku kad ju je on projecirao iz sebe, izvan sebe, i objasnio što se dogodilo, da se ona raspršila i pala dole u ovaj kaos u kojem se mi nalazimo i pokušavamo složiti to nazad u tu sliku. Mi smo tu i pokušavamo složiti nazad tu sliku i uglavnom ljudima ne ide. Stoga je velika milost da je on objavio tu sliku i stavio pred nas. Nas to ne oslobađa slaganja u tu sliku, ali nam olakšava jer znamo koja je slika. I zato mi volimo krenut, prije nego se pozabavimo sa slagalicama, mi volimo krenut iz te velike slike i objasniti koji je naš cilj, to jest koja je konačna svrha našeg zemaljskog života. Ona se podudara s razlogom za stvaranje prvih bića. Znači, pričamo o duhovnom stvaranju kad je on stvorio savršena bića. Ne pričamo o drugom stvaranju kad je onima koji su dovoljno sazrijeli kroz stvaranje dao priliku da na zemlji isprave onu krivo donešenu odluku volje i onda se vrate u to izvorno stanje od kojih je prvi bio Adam, jedan od kolovođa u pobuni, jedan od prvostvorenih moćnih duhova. Stoga u ovoj knjizi, znači ima ovo što ja stalno ovdje čitam, ona je sastavljena od 7 knjižica, naravno malo drugačije nešto raspoređeno, nadodano. Znači unutra ima knjižica koja se zove konačni cilj, ko što joj samo ime govori, ona ukazuje koji je konačni cilj. Ja sam rekao neki dan na druženju, i ne samo na druženju, nego inače to volim ponoviti. Neki koji ste gledali ranije ili i dalje gledate Monty Pythona, znate da postoji olimpijada. Oni imaju više disciplina na toj olimpijadi i onda imate 100 metara za ljude koji nemaju orijentaciju u prostoru. I nažalost takva je situacija na zemlji. To vam otprilike izgleda ovako. Znači, imate ljude koji su na onoj takmičarskoj crti i sad su svi oni ovako stoji i kad ovaj opali, on umjesto da krenu, što je za očekivati, on je... Ali 100 metara je trka, ko prije stigne. Ili dvoje se nađe pa nešto priča, ovaj ide gleda sa strane. E to je nažalost situacija s ljudima na zemlji. Oni trče na 100 metara, ali nema orijentaciju u prostoru i neće doseći do cilja, jer me razumijete. Uputa je za nas, 1. Korinčanima 9. poglavlje 24-27, da mi moramo trčati da pobjedimo. To znači da znamo di idemo, a ne da boksamo ko da smo slijepi, da ne vidimo protivnika i mlatimo u zrak. Pa kaže Pavle ovako, 1. Korinčanima 9.24-27, i dalje pričamo o tome koliko je važno znat koji je cilj. Naš zemaljski cilj, on je podudaran sa ciljem kojeg je Bog Otac ima kad je stvarao bića. Ne može biti drugo, jer on nas na zemlji vodi do tog cilja, on taj cilj nikad ne ispušta. Kaže, ne znate li da u trkalištu svi trče, ali jedan dobiva nagradu. Tako trčite da dobijete, to jest da prođete kroz cilj. I onda ide svaki koji se bori. Ja dakle preskačem ovaj dio, on se konkretno sad tu nas ne tiče, 26. Ja dakle tako trčim, ne kao ona nesigurno, tako se borim, ne kao onaj koji udara u vjetar. Znači, znam konkretno.
Znači, trebate biti zahvalni, vi koji ste već na svjetlo čiste istine i vi koji ste tek došli na svjetlo čiste istine, što ovdje imate jasno znanje o tome koji je konačni cilj. Da ne morate biti ko oni, pogledajte si na internetu, to će vam biti jako slikoviti prikaz ljudi koji žive života da ne znaju koja je njihova svrha, koji žive nesvrhovito. Znači, pogledajte kako su oni to zamislili, 100 metara za ljude koji nemaju orijentaciju u prostoru. I samo zamislite sebe ako ste jedan od onih koji ne zna koji mu je zemaljski cilj. E, točno tako možete sebe zamisliti. I onda morate biti, trebali bi biti zahvalni zato što vam netko to ima za objasniti, što vam je to znanje već priređeno, samo ga trebate uzeti, upoznati se sa tom svrhom i onda počne živjeti svrhovito. I zato mi prije nego se spustimo u vrijeme u kojem živimo i pogledamo upute koje naš Otac u svojoj riječi i objavama dao za nas u te dane, baš da bi mi postigli taj cilj, jer upute uvijek gleda u cilj. On uvijek gleda u svemu što se događa, on uvijek gleda u cilj. Jer on cilj ne ispušta iz vida. Recimo, ako sam se ja kao moj cilj uputio sa zvijezde gdje trenutno prebivam do centra, do chill out gdje imam seminar, chill out je moj cilj. I u svemu što radim po putu, ja se odnosim prema cilju, a pogotovo što je vrijeme određeno. Znači, sva moja kretnja, ja sam stao po putu u DM, ali čak i taj DM je mene vodio k cilju. Znači, ja nikad dok sam po putu zastajao, ulazio u DM ili bilo gdje drugdje, sreo sam se sa prijateljima po putu, grlili smo se, ljubili smo se, ali ja nikad nisam ispustio chilloutku iz svog fokusa, razumijete li? E, isto tako on koji sve vodi ili rukovodi nikad ne ispušta konačni cilj, jer tu je sve krenulo. Znači, objava, konačni cilj knjižica, to je broj 61. Objava 4871. Samo jedan dio ću čitati, jer ovo je reklamni dio. Znači, ovo nije naša tema, ali ja vas želim potaknuti da vama bude jasno da je to bitno i da onda vi u međuvremenu razmislite, čovječe, pa ja bi to stvarno trebao shvatiti. Jer ako mi on dao uput u riječi i ja znam da mi on dao gledajući u taj cilj i taj cilj je jako bitan i uputa gleda u cilj, pa onda je za mene bitno vršiti uputu. Uputi mi je život istinski, vječni, u sjedinjenju s njime, u blaženstvu. To je dijeteštvo Božje, Bogu nalik postojanje, svemu nalik Bogu, koji uživa potpuno jednako s Bogom, s tom razlikom da nije nikad izvor nego primatelj života, ali uživa leasing života, onako potpuni komfor. To vam je kao da radite u super firmi i daju vam najskupljeg Mercedesa i najskuplji laptop i mobitel i sve vam plaćaju, ništa nije vaše, ali vi uživate cijelo vrijeme kao da je vaše. Što ima veze da li je vaše? Ne bi trebalo biti ako se nećete dičiti pred drugima, što mnogi kiksaju, vi što je moje, to je Lucifer napravio. Što ima veze ili tvoje kad uživaš kvalitetu vožnje i kad je benga plaćena? Razumijete li? E, to nas čeka, pazi. Sjedinjenje s Bogom, cilj ljudskog bića. Objava 4871. Ja sam stavio, kad vidite u objavama da postoji citat, to nije u originalu, to sam ja stavio zbog navigacije, da vam bude jasno na što se to odnosi. Znači, Matej 5.48 koji kaže, budite savršeni kao što je vaš Otac na nebu savršen. A ja vam predlažem svaki put u riječi Novog Zavjeta, namjesto Otac ili Bog stavite ljubav, bit će vam lakša navigacija. To znači, postanete u ljubavi poput Boga. Kako možemo znati kakva je to Božja ljubav? Pa vidjeli smo u Kristu Isusu. Jer on kaže, u ovom je ljubav, vidi i pokaže Krista na križu, znači žrtvena ljubav, i kaže, kao što je on žrtvao sebe za nas, mi smo dužni. Po toj ljubavi, životom u skladu sa tom uputom ili slijeđenjem Kristovog primjera, mi se približavamo našem cilju, a to je sjedinjenje s Bogom, to je stapanje sa ljubavi. Ne može bez stapanja osim između istih. Ovo zapamtite. Nema stapanja osim između istih. Stoga Božja ljubav ne može biti tamo gdje nema ljubavi, gdje se ljubav protivi, jer ljubav je slobodna, on se ne nameće. Stoga ako se mi hoćemo sjediniti s njime, što je naš cilj, mi moramo promijeniti našu prirodu u ljubav, što znači da je naša priroda ne ljubav, i to zbog onog pada o kojem Lorena govori. Ako je Lorena mogla shvatiti, možete i vi.
Mi smo bili ljubav, svojom greškom smo postali neljubav i na zemlji smo da se vratimo u ljubav i On nam je pokazao što je ljubav, jer mi ne poznajemo ljubav u sebi i mi ako smo mudri, slijedimo taj put ljubavi i idemo prema cilju, to je smijenjamo našu prirodu da On koji je ljubav nas može skroz prožeti i na taj način se nastaniti u nama i dati nam blaženstva iznad svake mjere. Vaš cilj treba biti sjedinjenje sa mnom. Da li znate što znači biti kao jedno sa vašim vječnim ocem? Biti sposoban stvarati i oblikovati poput njega u snazi i mudrosti. Imate tamo o Kristu. O Kristu imate u Kolosanima 1:15-19 i govori o Kristu koji je slika Božja, u kojem se svidjelo Bogu nastane svu njegovu puninu, to je Kolosanima 1:15-19. On je bio prije svega, sve po njemu i za njega, On je stvoritelj svjetova. Svako dijete Božje je stvoritelj svjetova, jer je Bog. Jedina razlika što je Krist jedini zbog čina milosrđa i žrtve na križu postao lik i oblik tog jedinog vječnog Boga Oca, ali po kvaliteti života svi su jednaki, jer to je savršenstvo Božjeg stvaranja, da On jedan jedini svoj djeci da cijelog sebe listo. Inače bi bio pristran. Prema tome, svi koji postignu stupanj djeteta Božjeg ili Boga, Psalam 82:6, vi ste bi Bogovi, sinovi Svevišnjega, a ja ponavljam za ove kojima treba ponoviti, koji će to doktrinalno nastojati shvatiti, to ne znači da su svi izvor života, jer to je jedan jedini, nema dva Boga, jedan je izvor života, jedan je stvoritelj, ali pričamo o kvaliteti života koje On dao formama, koje je stvorio da je uživaju. I u tom, znači, pogledu, svi su oni Bogovi i mogu činiti sve što i Bog, a to znači stvaraju svjetove, napučuju ih sa bićima i svoje supstance i onda se odnose prema njima kao Bog i to je blaženstvo djeteta Božjeg na kojem smo pozvani i ja vam predlažem da odmah to uzmete kao fokus, kao što smo davali prvog dana u poredbi između Kraljevića i Postolara, ništa protiv Postolara, ništa za Kraljevića pretjerano, nego smo htjeli reći kad se rodiš na dvoru, drugačiji ti je život, čekate prijestolje, kad se rodiš u postolarskoj radionici, drugačiji ti je život, čekate čekići i onaj John. Niš protiv, već samo kao poredbe rade. Stoga, vaš cilj treba biti sjedinjenje sa mnom. Da li znate što znači biti kao jedno sa vašim vječnim ocem? Biti sposoban stvarat i oblikovat poput njega. To znači kao on. Poput njega znači kao on. To znači isto kao on. To znači neka bude i bude. Ovo se razmišljam da li vam objasnim kako se na drugim planetama recimo sadi mrkva. Znate da ja volim EPP sa drugih, razrednice sa drugih planeta. Mi smo samo navikli na našoj zemlji, na ono što smo gledali od djetinjstva. Onda znači imaš sjeme mrkve, kopaš, zalijevaš i nakon nešto vremena izađe mrkva. Ali to je drugačije na drugim sferama, oni imaju voljnu radnju, oni hoće i bude. I koliko je volja jaka, toliko je brži i veći urod, razumijete? Zato neka bude i bude, to je voljno. Mi smo ovdje u stanju otpada. Nama su zakoni koji se inače trenutno odvijaju pokazani postepeno, jer smo mi u takvom stanju da ne možemo shvati brzu radnju. Razumijete? Anđeli kad su utjelovljeni na zemlji, on materializira tijelo u sekundi i supstanci koje su u eteru. On to može voljom. Znači mi idemo u stanje neka bude i bude. I u današnje vrijeme mi to možemo s molitvom. I ja kad molim, to iskušavam na trenutke, ali može. Ja kažem neka bude i bude, to je zapovjedna molitva. Ivan 14:12 kaže, djela koja ja činim, činit ćete i vi također, ja idem kod Oca. Svaki koji vjeruje u mene, činit će djela koja ja činim i ja idem kod Oca. Kako ćemo je činiti? Što god zatražite od Oca u moje ime, ja ću učiniti, 13. stih, da se proslavi Otac u Sinu. To je molitva. Ali onda daje 14. stih, to nije molitva, nego zahtjev. Što god zahtijevate u moje ime, ja ću učiniti. I ako nema stvoriću, kaže grčki tekst. I onda imate pored hramskih vrata zvana divna djela 3:6, Petar i Ivan nalaze čovjeka koji je hrom od rođenja, nikad nije hoda. Petar se nije molio, rekao u ime Isusa Krista Nazarećanina, ustani hodaj. Dao me ruku, čovjek onemoćaja, skočio ko srna, tamo skakuta i onda je bilo komešanje u cijelom Jeruzalemu. To je zapovjedna molitva. Isus je rekao, smokvi, neka nikad s tebe više roda niko ne jede i više niko nikad roda nije jeo. Ona je usahla drugog dana, su oni prolazili, čudili se čudom velikim, jer je smokva usahla od korijena.
Marko 11:12-14. Nije li tako? I onda Isus rekao Petru koji se čudio, Marko 11:22, pravilan prevod, imajte vjeru Božju ili vjerujte kao Bog. Kako Bog vjeruje, on kaže i neka bude, Rimljanima 4:17. On stvari koje nisu pozivao, vidi kao da jesu ili poziva u postojanje. I tako se radi recimo mrkva na drugim planetama gdje su ljudi na višem stupnju, razumijete, gdje su bića na višem stupnju snage, sjedinjenosti, on kaže i koliko ima volju jaku, toliko brzo bude. To važi ovdje, samo stanite i razmislite kad koristimo zapovjednu molitvu, nije li tako? Isto tako imate Marko 11:23, odmah nakon što je rekao imajte vjeru Božju, kaže Isus tko god, to znači sve. Tko god znači sve. Kaže ovoj gore, kaže, znači kaže da se digne i baci u more i ne posumnja u svom srcu, nego vjeruje da će se dogoditi što je rekao, dogodit će mu se točno što je rekao, to je voljna akcija, nije li tako? E vidite, to nas čeka. Mi moramo sebe vidjeti takve. Ti nikad nećeš činiti djela koje Krist čini ako sebe vidiš kao bijednog crva kojega svi gaze pored puta, koji ne može ništa, koji je okovan, stalno vuče onu kuglu sa sobom, nema pravog glasa, nema ništa, niko i ništa, građanin drugog reda. Normalno da nećeš nikad hodati na ovoj zemlji kao pobjednik, na što si pozvan po milosti Božoj, po milosti Božoj, po Rimljanima 5:17, jer kaže oni koji su primili obilje milosti i dar pravednosti će vladati u ovom životu po jednome Kristu Isusu. Vladat. Tamo idemo. Ovak bi seminar izgledao da je seminar propovjedne prirode, ali nije. Ovo je seminar učiteljske prirode, onda ja nastavim više čitati. Stoga me nemojte provocirati. Da li znate što znači biti kao jedno sa vašim vječnim ocem? Biti sposoban stvarat i oblikovat poput njega u snazi i mudrosti i biti sposoban neprestano raditi za i dalje nesavršene duhove. Što to znači? To znači da svi koji su savršeni ili na putu savršenstva rade da pomažu onima koji još nisu ili koji su nesavršeni skroz, kojima još treba iskupljenja. Nema ljenčina u Kraljevstvu Nebeskom, svi rade. Rade koliko su sposobni raditi i koliko su sposobni raditi, toliko im je blaženstvo. Jer blaženstvo je jedino u ljubavnom radu. Tako kad mene pitao, kad dođem na Korčulu kod mame, je li radiš? Ja kažem, ja se neprestano odmaram dok radim. Ili kažem neka s druge strane, ja neprestano radim dok sam na godišnjem odmoru, stalno. Ja neprestano radim dok sam stalno na godišnjem odmoru. Zašto? Pa zato što je ljubavni rad najveći odmor. Tu nema umora. A ja vam se sviđa ovo. I meni isto. Pazi, znači neprestano radi za i dalje nesavršene duhove i bit vječno sretnim. Kako? Pa neprestano raditi u ljubavi, u sjedinjenju s Ocem, odakle primaš snagu, primaš mudrost. Vaš će vam prošli život, to je ovaj ovdje, izgleda kao loš san koji vas, međutim, više neće plašiti, nego će vam jedino dopustiti shvatiti stvoriteljevu ljubav za njegove žive tvorevine, koja vas je vodila kroz beskonačno mnogo stadija sazrijevanja. To znači da ćemo u stanju savršenstva mi spoznati cijeli vječni plan stvaranja i način na koji on pale duhove vodio kroz stvaranje, dok nisu omekšali svoj otpor, polako sazrijevali, onda se utjelovili kao nanovo cjelovito biće na zemlji, onda ispravili grešku donošenjem odluke za Krista Isusa i priznavanjem oca ili ljubavi u njemu, i onda s njegovom snagom, po njegovom primjeru i uz njegove upute radili na posvećenju ili usavršavanju duše. I to će nama izgledati fantastično. Pa ću vam sad pročitati što sam napisao ovdje, to se meni isto sviđa. A kaže pismo Matej 7:12, što se tebi sviđa i drugima daj, jer to je ljubav. Pazi ovo. Znači, ova rečenica, ovo je istina. Ja vam ovo je istina što, zato ja vama čitam. Ovo je istina. To je toliko nadmoćno stanje, stanje koje te prožme sa jasnoćom, sigurnošću, mirom, nebrigom, bez straha postaneš, sve ti je jasno, očiš njegovu ljubav u svemu, jer vidiš da te on stalno vodi, da je stalno prisutan. To ovo znanje, koje je nadmoćno znanje, čista istina, nudi i svat ga može primiti besplatno. Ja sam to napisao, tu jednu malu uvodnu riječ, zove se hvalati. Točno se tiče ovo, pazi. Ovo je prošli život će izgledati kao san i mi ćemo shvatiti stvoriteljevu ljubav za njegove žive tvorevine, koja vas je vodila kroz beskonačno mnogo stadija, kroz sve forme mineralnog, biljnog i životinjstvog kraljestva i kasnije kroz ljudsku formu. I u shvaćanju onog što ste sad u kraljestvu svjetla, znači mi već možemo na svjetlu shvatiti jedan dio toga, vi ćete puni zahvalnosti. Danas govorimo o zahvalnosti. Vi ćete puni zahvalnosti. Ja stalno govorim ovim ljudima oko mene, ja vidim jeste li vi zahvalni.
Ti to ne možeš sakriti. Samo što ja neću reći koji je vid zahvalnosti, znak da ste doista zahvalni. No, znači, pazi, i vi ćete biti puni zahvalnosti i ljubavi gledati prema meni, koji sam vam sad blizu i podarujem vam blaženstva bez mjere. Pazi sad ovo. Ovo je doslovno prijenos stanja u kojem sam se nalazio kad sam ja prvi podošao u kontakt s ovim znanjem. Sjećam se kad sam to je kao zahvalnica za knjigu Bog je ljubav. Sjećam se kad sam po prvi puta ulazio u veliku sliku. Sjećate se poredbe sa slikom i pazlama. O očevoj veličanstvenoj namjeri. Jer on ima namjeru kad nas je stvarao. Za sve nas. Kako je otkriva čista istina. Suze su samo tekle iz moje lice, to je živa istina, dok sam danima čitao iste ove tekstove o padu duhova, o nastanku svemira, to jest materije, i o razlozima za moje zemaljsko postojanje. I odjednom, a kako li je samo duša to prepoznavala, odjednom je sve u mene i oko mene postalo ljubav. I tu prestane strah. Jer savršena ljubav izgoni strah. 1 Ivanova 4.18. Zašto? Pa spoznaš da je sve dobro. Spoznaš njegovu milosrdnu ruku u svemu. Onome što ti je jasno dobro, što ti malo manje nije jasno da je dobro, i onome što ti se čini da uopće nije dobro. To nam se nudi na svjetlo čiste istine. I pognuo sam svoju glavu pred spoznajom da ja doista imam Oca koji je na nebesima, koji me bezgranično ljubi. Oca koji je stvorio sve ovo što vidim samo da me vrati k sebi, da bi mi u svojoj blizini podario neopisiva blaženstva. I tad, baš u tom trenutku, nestali su svi moji strahovi i sve moje brige. I ja sam mu na oltaru ljubavi predao cijelog sebe, sav svoj život, i dao zavjet da mu hoću služiti sve dane života svoga, govoreći svima. To možete provjeriti sad i ovdje na seminaru, ako preslušate više puta pa me provjerite. I govoreći svima o toj njegovoj predivnoj ljubavi prema nama. Zato se zove Bog je ljubav. To je inače 1 Ivanova 4.8 i 16. Hvala ti, Oče, na ljubavi. Hvala ti na ovoj čisto istini i volim te. E, vidite, kad jednom ovo spoznaš, onda ti je život zahvalnost. Kao što kaže onoj pjesmi, neka ti život moj, o Bože, bude hvala. Neka ti život moj, o Bože, bude pjesma koja nema kraja. E, onda ćeš biti zahvalan. Nećeš moći ne biti zahvalan. Biti ujedinjen sa mnom znači biti savršen. Baš kao što ste bili u početku, prije nego ste postali grešni. Postići ovo savršenstvo je najviši cilj ljudskog bića na zemlji. Postići ovaj cilj. Ovo savršenstvo je najviši cilj ljudskog bića na zemlji. Budući je ono preduvjet, što? Savršenstvo za blaženi život u svjetlo. A jedino sredstvo da bi ga se postiglo jeste ljubav. I evo nas opet do Isusa Krista. Nema nam druge. Ja sam put. Kad ja vidim da on kaže ja sam put, ja slutim da on želi da ja idem tim putem. Koja, znači ljubav, koja konzumira sve nesavršeno i oblikuje za svjetlo prijemčivu božansku dušu, koja će biti sposobna prihvatiti moje zračenje, jer on je stvorio, jedan je izvor života, svemogući Bog koji je Otac sviju nas, i on je izvadio iz sebe forme koje je ispunio sa sobom, i one žive po njegovom prisustvu u njima, a to smo i mi. I njegovo zračenje života može naići na više ili manje otpora, i s razmjerno otporu je njihova patnja u duhovnom svijetu ili njihovo blaženstvo. I oblikuje za svjetlo prijemčivu božansku dušu, koja će biti sposobna prihvatiti moje zračenje, i jednom kada je njime dodirnuta će osjećati neopisivo blaženstvo. Znači, zato se borimo. Za stanje djeteta Božeg. Formu života koja je potpuno prožeta.
bez ikakvog otpora u našoj volji, sa strujanjem božanskog života koji je ljubav, iz kojega izvire svjetlo mudrosti i snaga, putem koje onda možemo djelovati kao Bog i stvarati i uživati najviši mogući stupanj dostupan stvorenom biću. No, sad se mi spuštamo na zemlju, to vam je jasno. Ovo je bilo iz više perspektive. Sad mi idemo u 2 Timoteja 3.1 do 5 i podsjećamo svih da su posljednji dane. To su dani pred kraj, pred dan suda, pred dolazak Kristov na oblacima da sudi žive i mrtve, pred dan uništenja ove zemlje i stvaranja nove zemlje, pred dan propasti bezbožnih ljudi, pred dan uznešenja Kristovih vlastiti koje će prenijeti na novu zemlju, koji će biti praroditelji novih naraštaja. To je veliki dan, to je dan s velikim slovom. Dani su malim slovom, ali to se piše velikim slovom. Hebrejima 10.25 kaže: tim više što znate da se približava dan velikim slovom. Djela 17.31 kaže: dan velikim slovom bio određen u vječnosti. I taj dan je, kažu objave i proroci modernog doba, od koje ja neke znam, kažu da je za našeg doba. Pa se onda valja pripremiti za dan. No, eto, već smo rekli, opet ćemo ponoviti. Nažalost, mnogi ljudi se ne pripremaju za taj dan i žive nepromišljeno, to jest hodaju širokom cestom koja vodi u propast. Matej 7, 13 i 14 kaže da su dva puta, jedan širok i mnogi njime idu u propast, a jedan je uzak, malo ih ide njime, a on vodi u život. No, sad se mi s ovim na pamete, to jest bez da ikad ovo ispuštamo iz vida, koji je naš cilj i kako se postiže i koji nam je živi primjer kako se hoda do cilja, to je Krist Isus. E sad se spuštamo u vrijeme u kojem se nalazimo i onda kaže ovako: ovo znaj, u posljednje dane nastaće teška vremena, ljude će biti sebične, pohlepne, ovdje piše samo žive lako mi, ali bolje ćete ovo shvatiti, hvalisavci, oholice, psovači, nepokorni roditeljima, nezahvalne. Danas ćemo se baviti sa nezahvalnima i onda nepokorni roditeljima, što su isto nezahvalni. Bezbožnici, neljubazni, nepomirljivi, klevetnici, nesuzdržljivi, nemilosrni, što ti dođe isto kao i okrutni, izdajnici, drzoviti, umišljeni, koji više mare za užitke nego za Boga, i s tima ćemo se baviti, to vam je Sodoma i Gomora. I onda imaju obličje pobožnosti, a snage su se njezine odrekle. To vam je vanjsko kršćanstvo, ceremonijalno, običajno, lišeno istinskog života, vjere i ljubavi. E sad, nalazimo se u tom vremenu i trebalo bi paziti kako se ponašamo, jer to je vrijeme škakljivo. Ti kad si okružen sa ljudima, recimo, koji sve piju i svi te nude sa cugom, ti si u kušnji, past pod tu kušnju, nije li tako? Pazi što kaže 2 Petrova. On govori o tome kako će se sve ovo jedan put raspast, 2 Petrova 3.11, i to da će se zapaljena nebesa raspasta, počela od ognja rastopit. To vam je dakle 11 i 12 stih 2 Petrove 3. Hoće reći da dolazi kraj svih stvari, 1 Petrova 4.7, to vam je uništenje zemlje. To znači uništenje svega materijalnog na zemlji života. Sve će biti uništeno. Sefanija, 1. poglavlje, stihovi 2 i 3. Sve će biti uništeno. Osim Kristovi koji će biti dignuti u tijelu u trenutku uništenja i preseljeni na novu zemlju koja će biti stvorena. O tome po putu kad dođemo do toga. A imamo, znači, ova dvije knjižice su o tome. No, pazi što kaže. Zato ljubljeni, to čekajući, što? Pa Kristov dolazak, kad će doći novo nebo i nova zemlja, gdje će vladat pravednost, 13. stih, mi to željno iščekujemo. Pazi, nastojte da vas nađe čiste i neokaljane u miru. Znači, mi moramo nastojati. Pazi dalje. Vi dakle ljubljeni, 17. stih, znajući to unaprijed, što? Da dolazi kraj svih stvari. Ali ti ne moraš čekati kraj svih stvari. Ti možeš jednostavno shvatiti jednadžbu koju na ovom seminaru objašnjava. To je jednadžba 50-50. Ili ti ga imaš 50 šansi da ćeš doživjeti sutrašnji dan. Samo je mudro onda razmišljati što ako sutra umrem ili večeras i što ako sutra živim. Znači 50%, 50%. Prema tome, ti ne moraš čekati sudnji dan da bi razmišljao pravilno. Vi dakle ljubljeni, znajući to unaprijed, čuvajte se.
Znači, mi se nalazimo okruženi ovakvim ljudima. Čuvajte se, pazi, da ti ne postaneš takav. Čuvajte se da prevarom bezakonika ne budete zavedeni i ne izgubite svoju postojanost. A mi ne smijemo biti kao što oni jesu. Jel' tako ili nije tako? Mi se moramo odvojiti. Mi dakle ne smijemo živjeti kao što smo živjeli do sad. Mi moramo biti primjerni i po Kristu Isusu. Pazi dakle, s obzirom na prijašnji način života, Efežanima 4.22, odložite starog čovjeka, ono kako ste prije živjeli dok niste bili kršćani, i obnovite se duhom svega uma. To znači, nemojte razmišljati kao prije što ste razmišljali. Obucite novog čovjeka koji je stvoren po Bogu u pravdi i svetost istine. I onda sad idu upute za život koje mi moramo pratiti. Jel' ovo razumijete? Mi moramo pratiti upute za život. I onda idu upute za život, da ih mi sad ne čitamo sve, nemamo vremena. I onda imate 20 stih. Zahvaljujte svakda za sve u imenu Gospoda našega Isusa Krista, Bogu i Ocu. Nezahvalnost je odlika oholih ljudi. I on objašnjava zašto je to. Zato što oholi čovjek misli da to njemu pripada, da mu je to dužno, da su mu dužni to dati. I onda on nije zahvalan. I to je pogubno za njega. U posljednje dane ljudi će biti nezahvalni. Ja gledam vjernike oko sebe. Oni su isto nezahvalni. Većina. I zato ne napreduju. Nezahvalni neće napredovati. Oni krše red. A svako kršenje reda se negativno odražava na ono koji krši red i lišava ga blagoslova. Knjižica Evanđelje ljubavi 1, to je knjižica broj 7, objava 5.0.1.9 za hvalnost. Vaša ljubav spram mene također rezultira u vašoj zahvalnosti za sve što vam dajem. Ma čekaj, da si ti stvarno, pazi ovo, da si ti stvarno svjestan milosti koja se izljeva na nas ili tebe kroz ovu kroz svjetlo čiste istine što izljev očeve ljubavi, da si ti doista toga svjestan, pa ti ne bi stao zahvaljivan. I to ne usnama, nego životom. Ti bi u ljubavi prema Otcu znao koja je najveća želja u očevom srcu. Ne možeš to promašiti. Koja je najveća želja u očevom srcu? Bog je toliko ljubio svijet da je dao. To su njegova djeca, Ivan 3.16. On ne može a ne tražiti izgubljenu ovcu. Ne može. Ne može. Matej 18.12-14. On ne može. Tako, 14. stih, nije volja vašeg oca da ni jedan. I sad, ako ti vidiš tu njegovu ljubav i ako si zahvalan zbog toga što je tebe izvukao ili našao, tamo su te vukovi mislili proždrijet, bleja se tamo u nekom klancu izgubljen, gladan i promrzo, i on te uzeo na sva ramena u zadnji čas, jer Gospod je naš pastir. Ona štiti, proširena verzija, vodi i hrani. Ti moraš biti zahvalan. Ti moraš biti zahvalan. Vaša ljubav spram mene, a nisam rekao čovjek se sasvim zahvalan, jel tako? Tako što ćeš mu pomoći da druge ovce vrati. Što ćeš mu da pet, on je na križu se raspeo i rekao, žedan sam svoje djece. Zato je rekao žedan. Nije on bio žedan ni vode, a još manje octa. On je rekao žedan sam. On je žeđao za ljubavi svoje djece. I svaki put kad mu dovedeš jedno dijete, njemu raspetom, izmučenom, poniženom, ti staviš kap vode na one ispucale usne. Čak ako vi ne izrazite vaše osjećaje zahvalnosti u riječima, onaj unatoč tome u vašem srcu, u koje se ja mogu zagledat bilo kada,
Usta često izgovaraju ono čega srce nije svjesno. I takve riječi meni ne predstavljaju ništa. Ovo prije svega važi za vjernike. Bolje im je šutet, jer će odgovara za svaku ispraznu riječ koju su rekli na zemlji na dan suda. Matej 12.36. I to je kršenje zapovjedi, ne uzima ime Gospodnje uzalo. To znači isprazna, samo da mlatiš slam. Ona je drugim Korinčanima 5.14.15. Ljubav nas Božja obuzima. Taj mi se prevod sviđa. Engleski prevod King James kaže ograničava, constrained je riječ. Ograničava, to jest ona nas navodi, možemo reći. Ona nam ne da da nešto činimo što bi htjeli. Kad gledam ovo, svaki kojeg je Krist izbavio iz vlasti tame i prenio u kraljevstvo ljubavi, i to po otkupljenju zbog njegove prolivene krve, Kološanima 1.13.14, on ne može a ne gledat u ono što se dogodilo na križu. I oni koji ne gledaju, ja čisto sumnjam da su oni izbavljeni iz vlasti tame. Ti to ne možeš zaboraviti. Ljubav nas Božja obuzima kad gledam ovo. Jedan umrije za sve. I uskrsno. Da mi koji živimo, mi živimo jer on umrije i uskrsno. Nije li to dovoljan razlog za zahvalnost? Di je ta zahvalnost? Okrenite se oko vas i pogledajte nas ove vjernike. Di je ta zahvalnost? Jel oni žive dostojni tolike žrtve, tolike ljubave? Meni se sviđa što se sad u Splitu dogodilo dok sam propovijeda tu večer o križa. Jedan od ovih naših počeo osjećati krv u ustima, misli da se poreza. Ti moraš osjećati tu krv živo, jer je bila prolivena za tebe. Jer bez tog i dalje bi bio u vlasti tame. To znači u velikoj nevolji, koje bi postao svjestan kad ostaviš ovo tijelo i bude ti oduzeta sva životna snaga. I onda shvatiš u iskustvu što znači duhovna smrt. Da oni koji žive ne žive više sebi, u tom je zahvalnost. Jer ne pripadaš više sebi. Ne pripadaš, otkupljeni ste. Ne pripadate više sebi. Ne pripadate više sebi. Da oni koji žive, ponavljam stalno, žive jer je on umro i uskrsno, ne žive više sebe, za sebe, nego njemu koji za njih umrije i uskrsno. Ne morate govori hvala. Sad bi opet počeo pjevati, ali nije da imam neki glas, ali kaže u Jakovljevo 5.13, neka pjeva ko je sretan. Neka ti život moj, o Bože, život, život, neka ti život bude zahvala za ono što je Sin Boži učinio za tebe. Kad ja vidim nezahvalne, to me najviše boli. Najviše. Usta često izgovaraju ono čega srce nije svjesno i takve riječi meni ne predstavljaju ništa. Ali srce može osjetiti bez da sebe izrazi u riječima. I ja uzimam u obzir jedino takav osjećaj. Čovjekovo srce, pošto je primilo uslugu, će također reagirati s ljubavlju i biti zahvalno davatelju. Evo baš tu Ivana, moja najbolja prijateljica. Znali smo mi nekad pričati. Ona meni kaže, Lorice, je li ima neka akcija?
Ja kažem, Ivanice, akcija je već bila na križu, na nama je reakcija. Ima li kakve reakcije na ono što se dogodilo na križu? Kako ja reagiram na život koji se izlije u mene po tolikoj žrtvi? Jer ljubav Božja, Rimljanima 5.5, se izlila u naša srca po Duhu Svetom kojim je darovan. Kako ja surađujem sa Duhom Svetim Božjim, kojega mogu žalostiti, Efežanima 4.30. Ako sam pun gorčine, neoprosta, mržnje, zlovolje i ne živim kako je Krist živio. Zato kaže 5.1 Efežanima, budite imitatori Boga kao ljubljena djeca i živite u ljubavi, kao što je Krist živio u ljubavi, drugi stih, i predao sebe, sebe predao kao žrtvu Bogu na ugodan miris. Upute za život. Nemojte biti kao svijet koji je na putu propasti. Budite kao Krist, jer to je put u život. I živite zahvalne što uopće živite, ako živite. A žive samo oni koji ljube. Po ovom znamo da smo prešli iz smrti u život. 1 Ivanova 3.14. Jer ljubimo, braćo. Ali prihvatiti dar, ne znam da li vas moram podsjetiti, to se zove dar. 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 Zove se dar pravednosti. Zove se dar Duha Svetoga. Zove se dar vječnog života. To nam je dano na dar. I sad mi gledamo ljude koji su primili takav dar. I još žive gore nego su živjeli prije. Ali prihvatiti dar bez zahvalnosti odaje najdublju bezdušnost. To odaje oholost spram bližnjeg ljudskog bića, koja njega čini ovlaštenim da je nešto primio. Isto također važi i za mene. Tako da ponizna osoba uvijek prihvaća moje darove milosti sa zahvalnim srcem, bili oni duhovni ili zemaljski darove koje mu dajem u mojoj ljubavi. Ponizna dječja ljubav je uvijek dokaz zahvalnosti. Time za mene riječi nisu nužne. Ipak vi ne bi trebali podbaciti, izraziti vašu zahvalnost prema vašeg bližnjeg ljudskog bića, tako da ne povrijedite davatelja i uzvratite na njegovu ljubav sa neljubaznošću. Jer recimo, on djeluje na zemlji kroz njegovo tijelo. Mi smo udovi njegovog tijela, Efežanima 5.30. S time sam ja ud njegovog tijela. Ja sam Krist. 1 Korinčanima 12.12. Tijelo je jedno udova mnogo, tako i Krist. S obzirom na moje djelovanje i moju ulogu u tijelu, ja sam Krist u grupnom Kristovom tijelu, što je crkva. I kad ti dođe Kristovo, znači Krist kao usta, i kaže ti evanđelje, a ti si nezahvalan tome koji ti je donio evanđelje, ti si na skliskom tlu. Razumijete li? Mi smo udovi njegovog tijela. I kad ti netko dođe u ime Isusa i dati evanđelje, treba bi mu biti zahvalan, kao Kristu. Ne Kristu bez njega, Kristu u njemu, jer je Krist u njemu došao do tebe. Ovo isto mnogi ne razumiju. Ipak vi ne bi trebali podbaciti, izraziti vašu zahvalnost prema vašeg bližnjeg ljudskog bića, tako da ne povrijedite davatelja. To je neljubav. I uzvratite na njegovu ljubav sa neljubaznošću. Premda nekome tko jedino daje poradi zahvalnosti, sasvim sigurno nedostaje ispravne ljubavi. Sad govori o ovom davatelju. Za njegova bližnjega, svaki dobronamjeran dar bi unatoč tome trebao biti zahvalno priznat, tako da će davatelj također naučit spoznat zadovoljstvo davanja. Tako da će davateljeva ljubav biti zapaljena kroz zadovoljstvo primatelja, da bi mogao davati još više. To jest da bi on mogao rasti ljubavi.
Jer zahvalnost koja se toplo osjeća može nadahnuti daljnje davanje, a tako se ljubav širi i tako se njegovo kraljevstvo u svijetu utemeljuje. Što će uvijek biti blagoslov za davatelja i za primatelja. Zahvalnost je nerazdvojiva od ljubavi, budući zahvalna riječ bez ljubavi ne može biti nazvana zahvalnošću. Ja ovo moram reći jer me u duši mi gori, ovo već 10 minuta pokušavam ne reći. Dakle, jedan od najviših oblika nezahvalnosti koje sam ja vidio na štetu onih koji su takvi jest kad su primili preko mene, nisam ja spasitelj, primili su Krista i novi život, spasenje i onda izbavljenje od zlih duhova po mojoj molitve i onda isceljenje od mnogih, bolesti po polaganju mojih ruku u ime Isusa Krista, i onda su primili čistu istinu i mnoge blagoslove kroz nju, i onda su rekli da nisi ti došao, on bi našao nekog drugog. To vam je isto kako je rekao moj prijatelj, točno ko da majci kažeš, evo ovdje imate kćeri, majko, ko da ona kaže majci, pa da me ti nisi rodila, dojila, odgojila, mučila se, našao bi nekog drugog. Da li je to kako ti je određeno, baš ta majka? Ili ko da kažeš Kristu, pa dobro, nema veze, da nisi ti išao na križ, moga bi neki drugi sin Boži. Razumijete? Kad vidim nezahvalnost, najviše me zaboli stanje u ljudima. Zbog njih. Zahvalnost je nerazdvojiva od ljubavi. Budući zahvalna riječ bez ljubavi ne može biti nazvana zahvalnošću. Ali život, misli i akcije osobe pune ljubave sačinjavaju beskrajnu zahvalnost spram onoga koji ga je stvorio, jer njegova volja također pripada njemu. On posjeduje ljubav njegova srca koje, duboko poklonjeno u najdubljoj poniznosti, prima svaki dar od njega s osjećajem. Ova je zahvalnost meni ugodna, pošto ja također posjedujem ljubav mojih živih tvorevina, koje će onda uvijek primiti prekomjerno, tako da postanu blaženo sretni. Hoće reći, nezahvalni neće primiti prekomjerno. Zašto? Jer sami zatvaraju srce za pritop ljubave. Jer zahvalnost je nerazdvojiva od ljubavi. Nezahvalnost je neljubav i zatvaranje srca da on koji je ljubav ne može ući u srce. Pa kad smo već tu, idemo kratko, tumačenje četvrte zapovjede Božje. Za nju kaže u Efežanima 6:1-3, kaže, poštujte vaše roditelje. To je prva zapovjed sa obećanjem, zarez, da ti bude dobro i da dugo živiš na zemlji. Iz toga se može zaključiti, ako ne poštuješ svoje roditelje ili ako si im nezahvalan za to što su te odgajali i čak da su loše i hranili i mučili se oko tebe, zato što si uopće dobio priliku da kroz njih dođeš na zemlju i postigneš djetetstvo Božje, nećeš dugo živjeti na zemlji, neće ti biti dobro. Jel ovo razumijete? To je prva zapovijed, to je četvrta zapovijed Božja. To je prva zapovijed sa obećanjem da ti bude dobro i da dugo živiš na zemlji. Knjižica Evanđelje ljubave 3, to je knjižica broj 21, objava 4.9.7.9, 3., 4., 5. i 6. zapovjed. Mi ćemo samo pročitati dio, to je dio jer ima više objava, više zapovjedi tumačeno na jedan način, ali ovo isto spada u zahvalnost. Vi trebate poštovati oca i majku. Pazi, pružiti im ljubav djeteta i uvijek im biti poslušni. Naravno, ako ti kažu roditelji da ubiješ susjeda, onda nećeš uključiti zdravu pamet, jer je prva zapovjed ispred četvrte zapovjed. Razumijete to? Ovo isto neki ne razumiju. Znači, prva zapovjed je važnija i ispred je četvrte zapovjedi i daje život svakoj drugoj zapovjedi. Prema tome, četvrta ne može poništiti prvu zapovjed. I uvijek im biti poslušni. Vi uvijek trebate imati na pameti, isto kao i kod Krista, jer tamo je nebeski otac sebe žrtvovao u Kristu u tolikoj muci da bi se ti porodio duhovno. Razumijete paralelu?
Vi uvijek trebate imati na pameti da vas one sa nesebičnom ljubavlju pripremaju da postanete ljudska bića i na taj način vam omogućavaju živjeti zemaljski život u svrhu uzvišenog razvoja. Koji je to uzvišeni razvoj? Pa sad smo rekli, dijete Božje. Bez njih ne bi imao tu priliku. Da sam im ja dao taj zadatak, znači ne bi trebao reći da nisi ti, neko bi drugi. On je odredio baš to, gledajte, da vi s toga trebate otplatiti. Otplatiti duhovno gledano, znači prvim Korinčanima 6.20, stoga kupljeni ste, ne pripadate sebe, jer nas je oko nas je otkupio. To vam uključuje riječ kupio, a ot znači od nekoga. Prema tome, kad te otkupio, on je platio otkupnu cijenu, a ti nisi sad između njih dva. Ti si pripadao ovom, sad pripadaš ovom. Ovo isto kao da neki ne razumiju. Kao otkupio ih je, pa su sad slobodni. Ne, nije. On te otkupio, pa sad pripadaš njemu. I vi bi trebali svako jutro se podsjetiti da niste svoji, nego da pripadate Isusu Kristu i da morate otplatiti to što je On za vas platio, tako da ga proslavite u duši i u tijelu. I to je zahvalnost. Da vi stoga trebate otplatiti prirođenu ljubav koju vam pružaju i koja ih motivira da se fizički i psihički brinu za vas. Jer to oni rade automatski. Hoćeš, nećeš. Nije uvijek drago ili lako, ali rade. To je jači od njih taj upliv. Vi im dugujete vaš život, misli na prirodni život. I stoga ih trebate poštovati i uzvraćati im njihovu brigu za vas sve do kraja njihovih života. Recimo duhovno gledano. Znači, neko ti je donio evanđelje i po tom evanđelju si primio spasenje, otkupljenje, izbavio te iz vlasti tame i sad živiš istinski. Pa ćeš mu sad biti zahvalan samo tjedan dana. Razumijete? Roditeljima si zahvalan sve dane, dok god su živi. A onda se moliš za njih. I uzvraćati im njihovu brigu. Vi im dugujete vaš život i stoga ih trebate poštovati i uzvraćati im njihovu brigu za vas, pazi, sve do kraja njihovih života. Ja ne znam za druge, ja sam u misiji 024, uzvišenoj misiji. Ona nadilazi svako zaposlenje. Zato ja nisam, recimo, svojom majkom koja živi sama. Moj tata je preminuo 2007. Jer je važnije što ja radim nego da sam s njom dolje, jer ona je u snazi. Ali ja imam dogovor s mamom. U trenutku kad kaže ne mogu, to je trenutak kad ja odmah dolazim i ostavljam sve drugo. A dok može, kao kršćanin, ona zna da što ja radim važnije nego da sam s njom doma. Razumijete ovo? I uzvraćati njihovu brigu za vas sve do kraja njihovih života. Onda ću ja također gledati na vas sa zadovoljstvom. Inače neće gledati sa zadovoljstvom. Neće ti biti dobro i nećeš dugo živjeti na zemlji. Čita ti to često. To su ti Efežani 6.1-3. To se tiče tebe, priča crkve. Ko što se tiče tebe, tamo Efežanima 2.8, da si spašen po vjeri, to je milost, dar Boži. E, tako te se tiče ovamo što ti govori Efežanima 6.3. Da dugo živiš na zemlji, da ti bude dobro. E onda ću ja, kaže, gledat na vas sa zadovoljstvom i daću vam moju ljubav, pošto ste vašom ljubavlju prema roditeljima vi ukazali toplo i ljubavlju ispunjeno srce koje će također ljubit mene jednom kada me prepoznalo kao vječnog oca iz kojeg su sve žive tvorevine nastale, koje on želi oblikovati u svoju zakonitu djecu, misli u istinsku djecu Božju. Jedino ljubav će vas pretvoriti u moju djecu. I svatko tko ljubi i poštuje svoje roditelje će također ljubiti nebeskog oca i biti blagoslovljen s njegove strane. Amen. Amen. Hvala ti Isuse na ovim uputama.
Ovdje ćemo prekinuti ovaj dio vezano za zahvalnost, za nezahvalnost i idemo u posljednje dane, jer ipak su posljednji dane. Danas smo u etapi koja se zove posljednja vjerska borba, to je knjižica broj 48 sa podnaslovom Tko god se dakle prizna mojim, iskratit ću dane. Ko što smo rekli juče, a mi ćemo sad to ponoviti, kad Antikrist dođe na vlast, to će biti utjelovljeni Satana, on će se uzdizati za svega što je Bog i to znači da će donijeti brutalne zakone koji će za namjeru imati da ponište svako duhovno stremljenje i to će biti kraj svih crkvenih organizacija, opće rasulo među vjernicima i tad će iz svih crkvenih organizacija izaći istinski vjernici koji Krista nosi u srcu i onda će to biti malo stado boraca za Krista. Prije toga će porast broj katastrofa, preranih smrti, teških bolesti, uništenja, bilo ratova, bilo prirodnih uništenja. Okrutnost će biti među ljudima sve veća, porast će bezakonje i neljubav. I sve to će ukazivati da se dan bliži. Sve to će ukazivati onima koji imaju otvorene oči, Luka 12:54-56, da su znaci tu koji ukazuju da je kraj. No, mali broj ljudi će shvatiti opominjanja po putu, milosrdne udare sudbine i nastavit će hodat životom koji vodi u propast, Matej 7:13-14. Neće odabrati istinski put koji vodi u život. I za njih on sprema malo iznenađenje, posljednju priliku da se promijene kroz drastične uvjete koji će nastati. Zvijezda će se odvojiti, promijenit će putanju i naučnici će to vidjeti i dokazati da je ta zvijezda prijetnja za našu planetu. Mislim, oni to već i vide, čisto da znate da su oni već tu angažirani. U svakom slučaju, to će stvoriti veliku pomutnju na zemlji kad shvate da doista ta zvijezda ide i da će nas pogoditi. Otkrovenje 9.1 kaže da zvijezda hoće past na zemlji. Namjera tog milosrdnog čina jest da ljudi skrenu pogled sa zemaljskog stremljenja u svjesnosti o mogućem umiranju ili gubitku života i počnu razmišljati o vječnom životu i počnu zaklinjati njega koji im jedini može pomoć, jer vide da im niko od ljudi neće moći pomoć kad takva kugla ide prema nama. I to je blagodat za ljude na zemlji. U međuvremenu će napetost među narodima porast do te mjere da će započeti treći svjetski rat. I to tako što će biti iniciran ubojstvom jednog svjetovnog vladara. Ja cijenim da će to biti ubojstvo nekog moćnog vladara. Rat će biti vođen zbog vlasti i materijalnog interesa i bit će takve okrutnosti da ga ljudi ne bi zaustavili, ali onda će nas pogoditi ta zvijezda i razdvojit će protivnike i stvoriti potpuno nove uvjete na zemlji. U takvom kaosu i patnji i muci gdje će biti potpuno promijenjene prirodne scene, veliki broj ljudskih života će biti izgubljen. To će biti prilika da se ljubav stavi u prvi plan, jer će ljudima biti uzdrmano njihovo materijalno, njihova sigurnost i bit će suočeni sa velikom nevoljom i to obično budi ljubav ljudima i to će donijeti roda kod nekih ljudi i to je plodno tlo za one koji su upoznati s ovim znanjem, koji su a mi smo dužni govoriti o tome prije, iako nas ljudi neće primiti, iako neće vjerovati, međutim kad vide zvijezdu, onda će povjerovati. Zato ću ja sad napraviti vizitku sa zvijezdom na kojoj će pisati, a kad vidiš zvijezdu, odi na ovu web stranicu po daljnje informacije. Ili tako nešto, još sam otvoren za nadahnuće, ali tu smo negdje. Stoga stranica www.ljubavseohladila.com gdje imate kronološki poredano sve etape do kraja u ovoj božanskoj drame. Dakle, na nama je radit i to staviti visoko na svjećnjak ovo svjetlo, da svi ljudi znaju što će se dogoditi, pa kad se počne događati, onda će se oni ozbiljiti. Znači da će se dogoditi ono iza što slijedi, a to je kraj ove zemlje ili uništenje zemlje koje slijedi ubrzo nakon. Znači udarac nebeskog tijela u zemlju nije kraj, nego je posljednja opomena pred kraj. I u tom kaosu gdje će biti velika prilika za davat ljubav i prilika za nas za nadprirodnim djelovanjem putem vjere, koja će oni koji su malo vjerni privući to Isusa Krista, u tom kaosu će se pojaviti moćan čovjek i on će zasjest na vlast i će ponuditi ljudima rješenje, izlazak iz te situacije i obnavljanje svijeta. Kad ga oni odaberu u nadi da će se obnoviti njihovo bivše materijalno blagostanje, on će pokazati svoje pravo lice i to će biti Antikrist. Znači, ne duh Antikrista koji je već davno u svijetu, 1 Ivanova 4:1-3, nego to će biti, znači, utjelovljeni Satana u čovjeku sa silnim djelima i moćima.
I on kad dođe na vlast, on će pokazati lice i počet će otvorenu borbu protiv svakog duhovnog stremljena, znači protiv Boga, a pogotovo protiv Krista, jer u Kristu jedino on gubi svoje sljedbenike. I onda će donijeti zakon i onda će početi otvorena progonstva. I onda počinje nova faza. I ta faza se zove posljednja bitka za vjeru ili posljednja vjerska borba. Sad me dobro slušajte, to je najvažnija faza posljednjih dana. Za nju se pripremamo. U toj fazi svatko će biti prisiljen upravo spomenutim mjerama dat javno svjedočanstvo ili donijeti odluku za Krista ili protiv. On neće moći sakriti to. I to će odlučiti njegovu sudbinu, vječnost. Koji zanijeću Krista, o čemu uskoro, oni će sebe lišiti snage putem koje će se moći oduprijeti nasrtajima neprijatelja. Kako jasno kaže u Mateju 32:33, samo vi ne razumijete što to znači praktično. Kome prizna pred ljudima, priznat ću ja njega pred Ocem Nebeskim. Kome zanijeće, zanijekat ću ja njega. On neće nikoga zanijekat, nego ti sam zatvaraš dotok snage odbijanje Krista, jer u Kristu je punina božanske snage. Razumijete? On nikoga ne može zanijekat. Praktično ćeš sebi zakinuti snagu kada će ti biti potrebna da u tim posljednjim danima i svim progonstvima ostaneš ta čvrsto sve do kraja. Jer kaže, ko ustraje do kraja će se spasiti. I u toj posljednjoj vjerskoj borbi, dakle, najvažnije, ponavljam, jest javno priznavanje Isusa Krista. To vam je Matej 10:32-33 i Mark 8:38. Vi ga morate priznati na glas, s time da je priznavanje na glas u tim uvjetima jednako smrtnoj opasnosti, gubitku sve imovine i voljenih. I sad imate sliku Petra koji se dičio, neću te nikad zanijekat, ali čim su ga pitali, jesi li ti Isusov, nakon što su Isusa uhvatile, on je rekao, nikad čuo i vidio Isusa. Pa ćemo najprije proći. Znači, ponavljam, ovo je centar centra zbivanja u posljednjim danima. Javna ispovjed vjere. Ja vjerujem u Isusa Krista. U njemu je vječni život. Po cijenu života. Tad će se vidi ko ima Isusa u srcu. Objava 8:7-27. Javno priznavanje tijekom vjerske borbe. Dakle, ponavljam, mjere protiv vjernika će biti brutalne. Progonstva će biti takva kakvih nikad nije bilo, niće ih ikad biti. Matej 24:21-22. Zato se to vrijeme mora skratiti. I to će biti dolazak Kristov. Kad budu progonstva najveća, kad bi odabrani propali, on dolazi. Znači, iz vjerske borbe idu na nebo, a ovi propadaju jer dolazi kraj. Moramo izdržati. I zato čista istina, jer vam daje znanje o onome što će se dogoditi. Koliko god bilo teško, ti nećeš žrtvati vječni život za materijalnu sigurnost. Koliko god da ti se primamljivo ona nudila, ti ćeš čekaj da razmislim, čekaj Isus. Imate na stranici akademije, tamo gospodnji učenice i sljedbenice, imate svjedočanstvo. To sam preveo i spominjao neke knjige jučer, Rano kršćanstvo, gdje sam ja proučavao kako su ganjali, raspinjali, progonili, ubijali kršćane. Imate smrt velikog sveca, zove se Polikarp. Mislim da ima 90 i nešto godina kad su ga izveli pred cara u Koloseum. I onda su ga tražili da zanijeće Krista, jer da će ga spaliti. On kaže, ti meni prijetiš s vatrom koja gori 10 minuta, a ne poznaješ vatru koja gori vječno. I glasnik nasred Koloseuma kaže, Polikarp nije za njega. Ili Polikarp je rekao to i to. To si pročitate. Znači, na stranici Akademije učenja propovjedi, gospodnji učenici, sljedbenici, nađete smrt Polikarpa. To je iz knjige Rani kršćani, dostupna je na internetu na skidanje. Da vidite koji su zakoni bili za Rimskog carstva kad su oni propovjedali drugu vjeru, koliko su bili okrutni, što su im sve činili. A ovdje kaže da će biti vrijeme kakvog nikad nije bilo, ničega ikad biti, znači gore nego tad. I onda on njemu rekao, bacit ću te životinjama, lavama. On kaže, neka dođu. Onda su ga zapalili, pa nije gorio. Zamisli to. A? Pred vas koji ćete doživjeti vrijeme vjerske borbe. Znači, oni će aktivno, to je ko za vrijeme Drugog svjetskog rata. Njemci su aktivno tražili Židove da ih unište. Tako. Znači, nije ono slučajno kad bi, znači, negdje naišli na aktivno ćemo biti proganjani.
pred vas. Idemo na Mateja 10, jesam ga zabilježio, jesam. Znači, pred vas koji ćete doživjeti vrijeme vjerske borbe, će biti postavljeni veliki zahtjevi kad ćete morati odlučiti za ili protiv mene. Jer vi ćete se morat javno izjasniti. Što to znači? To znači zabranjeno se izjasniti, a ti ćeš se izjasniti javno. A to znači da ćete vi trebati ili zanijekati me potpuno, ili istupiti za mene, to jest braniti me sa uvjerenjem. I vi ćete biti prisiljeni brutalnim zakonima da donesete odluku čega ćete se plašiti ako vaša vjera u mene nije dovoljno snažna, tako da ćete jedino uvijek ostati uz mene sa potpunim povjerenjem i ja neću razočarati vašu vjeru. Tu vjeru moramo već sad tražiti, svaki dan. Osnaži mi vjeru da se mogu oduprijeti svim nasrtajima neprijatelja i ostati stajat pred svime što će doći na mene u posljednjim danima prije kraja. Jer koji ustraje do kraja, on će se spasiti. Baš ova vjerska borba ili borba za vjeru. Protiv čega će se boriti borba? Pa protiv vjere. Što to znači? To znači protiv ispovjedi vjere u Krista Isusa ili za Krista Isusa. To znači neprijatelj ide na to, a ti ideš na njega s time. Baš ova vjerska borba će i dalje morati biti vođena prije kraja, budući će se jedin onda dogoditi razdvajanje koza od ovaca. Jer onda će stado mojih vlastitih morati izaći na vidjelo, koje moj protivnik neće biti sposoban upravljati ili kontrolirati. Pazi, budući oni posjeduju živu vjeru i nisu samo kršćani koji se jedino drže formalnosti, koji će podbaciti u konačnoj borbi. To su ovi o kojima kaže tamo drugi Timotej, 3. poglavlje, 5. stih. Imaju obličje pobožnosti, ali su se njezine snage odrekle. To znači vanjski prikaz bez unutarnje suštine. To vam ne igra kad je frka. Tad je ili jesi ili nisi. Prisilne mjere neprijatelja će doista biti takve da ljudi vjeruju kako moraju popustiti ako žele nastaviti živjeti. Ponavljam, posljednja vjerska borba ili borba za vjeru je odlučujući trenutak posljednjih dana. Zbog tog se stvari događaju tako. I ta odluka odlučuje našu sudbinu. Ili idemo gore kad Krist dođe, ili padamo u toj borbe. Nijećemo Krista. Ipak, svatko sa živom vjerom zna da je meni sve moguće, da ja mogu uvijek prehraniti ljude van zakona. Hoće reći kad ti uzmu sve i nema što za jest, onda će ti on stvoriti kruh. Tog će tad biti učestalo. Budući meni ništa nije nemoguće. I budući za vjernika to više nije prisilna vjera. Međutim, vi ne smijete sezati za kompromisom time što ćete vjerovati kako me možete sačuvati u vašim srcima i zanijekati me u javnosti. Neće ići. Morat ćete na glas reći. Ili mo. Jer ja sam zahtijevao da me priznate pred svijetom. Jel rekao pred svijetom? Tamo kaže pred ovim preljubničkim i pokvarenim naraštajem. Tako da ću onda ja također biti sposoban priznat vas u kraljevstvu onostranog. Moj će protivnik, Sotona, koristiti neobične procedure kako bi me ukinuo. Ili on tako vjeruje. I ovo je vrijeme kad će njemu sva moć biti iznova oduzeta. Budući on nju koristi jedino protiv mene i prekoračuje njegovu ovlast čime želi učiniti neučinkovitim. Znači čim želi na silu otet Krista i srdaca ljudi. Tu on prekoračuje svoju ovlast, jer prisiljava volju. Razumijete ovo?
Vi ćete morati prikupiti veliku količinu snage. Ipak ova će snaga teći ka mojim vlastitima. I ovo uvjerenje će im također omogućiti da otvoreno istupe za mene i moje ime. Ponavljam, ote na stranicu Akademije učenja i propovedi sekcija Gospodnji učenici, sljedbenici, nađite smrt Polikarpa. Da vidite kako se Isus proslavlja sa smrću. Oni će crpsti snagu iz njihove snažne vjere. Oni znaju kako sam ja njima prisutan. I ovo uvjerenje će im također omogućiti da otvoreno istupe za mene i moje ime. Bez obzira koliko će strašni biti napade, bez obzira koliko brutalni postupci, sa mojom potporom vi ćete biti sposobni otrpjeti sve. Jer ja vas neću napustiti. Samo ako imate volju ustrajat do kraja. Samo ako imate volju, to nije tu, to imate već. Samo ako imate volju ustrajat do kraja. Ali tko ustraje do kraja, spasit će se. Matej 24.13. Pazi sad ovo. Ja znam što ste vi sposobni podnijeti i sukladno tome bit ćete okruženi sa mojim anđelima koji će vas štititi u ovoj konačnoj borbi. Znači, sve nebeske vojske su oko onih koji se Krista boje, podižu tabor oko njih i izbavljaju ih. Psalam 34.7 ili ove druge Biblije, 8 engleske. Samo nemojte zavaravati sebe u vjerovanju kako sam ja zadovoljan kada me priznate u vašim srcima, jer vi trebate dati dokaz vaše žive vjere u mene, koji može biti proizveden jedino od strane mojih vlastitih, čija je vjera oživjela kroz život ljubavi. Ali i jedan kršćanin koji samo vrši formalnosti, koji živi bez ljubavi, znači samo obavlja formalnost, a nije mu bitno inače u međuvremenu kako živi, unatoč činjenici da on pripada crkvenoj organizaciji, će biti bačen u sumnju u svezi njegove prijašnje perspektive i vjere, i on će brzo napustiti ovu vjeru poradi zemaljskih blagodati, što se vidi na terenu. Nije li tako? I ovo će biti najveća kušnja koju će ljude ikad morati izdržati. Da će im sva sredstva za život biti uskraćena ako mi ostanu vjerni. Dok će u drugu ruku njima sve biti podareno, znači ako zanijeću Krista, i oni će steći svjetovne blagodate ako me zanijeću. Pa se sad i veže za blagodate. Što neće biti teško za većinu ljudi, budući njihova vjera još nije oživjela. I prema tome, njima sad sve izgleda dvojbeno. Jer moj protivnik zna kako pobrkati sve duhovne međuodnose. A nedostatak ljubavi također znači nedostatak shvaćanja. I bez dodatnog promišljanja, ljudi će odbaciti ono što su do sad posjedovali. Mrtvo kršćanstvo. I više nego ikad okrenu se spram svijeta koji potpuno nadoknađuje ono što su predali. I onda će se razdvajanje morat dogoditi. Jer onda će biti samo dva tabora. Potpuno meni posvećeni ljudi koji će također uživati moju očiglednu zaštitu, i sva sila nevjernika koji prijanjaju uz mojega protivnika, koji će uskoro doživjeti posljednji sud, koji će zaključiti vjersku borbu. Ponavljam, iz vjerske borbe dolazi kraj. To znači dani će se skratiti. Jer da se ne skrate ti dane, takva progonstva nitko ne bi izdržao. Jer ja ću osobno doći kako bi dohvatio moje vlastite i izvršio transformaciju zemljine površine. To ćemo raditi, dolazak Kristov na oblacima, uznešenje njegovih vlastitih i uništenje zemlje i stvaranje nove zemlje. Što naznačava progonstvo ljudi, to znači dan suda i ponovno progonstvo duša u materiju, koji podbace, to jest koji donesu krivu odluku i podlijegnu nasrtajima protivnika u posljednjoj borbi na ovoj zemlji. Amen. Opet ću ponoviti.
Ovo je najvažniji trenutak posljednjih dana i za njega se treba ozbiljno pripremiti. Molit se već sad za ono što slijedi. Ne se uljuljat u prividno blagostanje i mir, jer vrlo brzo će se događaj okrenuti takvom žestinom, tako će se događaj naglo promijeniti i postati naglo katastrofični, da se nećete imati vremena snaći ako već sad ne molite. Druga stvarnost koja se nameće ovdje, ovdje je Matej, isto je u Mateju, ovo je u Mateju 10 ove stvarnosti, vam je ovdje dano u Mateju 10.26 pa do 33 gdje govori o ovom svjedočenju, a to je tri puta ponavlja, ne bojte ih se. Jer ovdje govori o ljudima koji će ih proganjati, ovdje govori da će brat brata i otac sina predavati na smrt. Djeca će ustajati na roditelje i izručivat će ih u smrt. Zbog mojega imena svi će vas zamrzit, ali tko ostaje do kraja, ustaje do kraja, spasit će se. I onda govori o progonstvima. I onda kaže dalje, učenik mora biti zadovoljan ako mu je kao učitelj i sluga, ako mu je kao gospodaru. Kad su domaćina grdili kao Bjelzebula, koliko će više grditi njegove domaće? Što? Ovi ljudi o kojima govori. Pazi sad ovo. Ne bojte ih se tri puta. Znači, mi ćemo sad vidjeti objavu u kojoj kaže ne bojte ih se. To jest, ne plašite se oni koji ubijaju tijelo, ali nisu sposobni ubiti dušu, jer duša je ono što je važno. Znači, uvijek se moramo pitati što s dušom, kako ovo što činim ili ne činim utječe na moju dušu, unapređuje ili nagrđuje moju dušu. Ne bojte ih se, dakle, čitamo Matej 10.26, pa ćemo do 33. Jer nema ništa sakriveno što se ne bi otkrilo, ništa tajno što se ne bi doznalo. Što vam kazujem u tami, to navješćujte na svjetlosti. Što vam se šapće na uho, to propovijedajte na krovovima. Hoće reći, nemoj se stiditi. Je li tako? Ne bojte se dva puta onih koji do duše mogu ubiti tijelo, ali duše ne mogu ubiti. Nego se bojte onoga koji može dušu i tijelo pogubiti u paklu. Ne kupuju li se dva vrapca za pet novčića, a ipak nijedan od njih ne pada na zemlju bez znanja vašeg oca, a u vas je što više izbrojena kosa na glavi. Ne bojte se, dakle, vi ste više vrijedni nego li mnogi vrapci. Tri puta ne bojte se. I onda kaže, tko god ne prizna pred ljudima, toga ću ja priznat pred svojim ocem na nebesima. A tko me zataji pred ljudima, znači pred ljudima, ne pred ogledalom doma, pred ljudima, toga ću ja zataj pred svojim ocem na nebesima. Pa da vidimo kako objava to obrađuje. Ne plašite se onih koji vas mogu fizički ozlijediti. Znači, mi pričamo o vremenu posljednje borbe za vjeru, kad je antikrisna vlast i progonstva su protiv vjernika, koja su ovjerena sa brutalnim zakonima koji su usmjereni protiv svakog duhovnog stremljenja, a mi imamo obavezu ne zanijekat Krista. Je li to izvrsna situacija? Super. Već se bojite jedino onoga koji vam može duše povući bezdan. Ipak, vi se čak s njime, govori o Sotoni, možete suočiti odvažno ako me pozovete na vašu stranu. U slučaju čega, hoće reći Isus, ako se u molitvi povežemo i svjesni smo njegovog prisustva i snage, u slučaju čega on, Sotona, vama neće biti sposoban učiniti ništa, budući ćete vi onda imati štit koji vas čini nepobjedivima. Time će vaša duša biti zaštićena od sve opasnosti. Svijet će vas, međutim, strašno ugnjetavati. Koji svijet? Pa ovaj drugi Timoteju 3:1-5. I vlasti će vas pokušati uništiti, budući će se oni ustati protiv svega što je odano mene. To kaže drugim Salonjanima 2:4, da će se onaj ustati protiv svega što je Boga i sam će sjest na prijestolje, predstavlja se Bogom. Budući oni ne žele priznat mene kao gospodara i prema tome zahtjeva u svu moć i štovanje za sebe same jedino. Kao što smo jučer čitali u trećem poglavlju Daniela, kad je Nabukodonozor donio onu odredbu da se moraju pokloniti zlatnom kipu kojega je on dao napraviti, kad čuju zvuke citarit, harfe, psaltira, tamburice, trombona i već što god imaju, oni moraju se baciti ničice i pokloniti se zlatnom kipu. Ali
Sidrah, Misah i Abednego su rekli ne, mi se klanjamo Bogu živome, istinitome, a ti se možeš frigati, slikati. Vi ćete biti strašno ugnjetavani, a možete se unatoč tome suočiti sa svakom borbom neustrašeni bez brige. Ponovo, smrt Polikarpa. Budući ću ja ići u borbu s vama kao vrhovni zapovjednik i borit se na vašoj strani, baš kao što se vi borite na mojoj strani u moje ime. I pobjeda će biti vaša. Učinite sve što možete da bi postigli jednu sve dublju i nepokolebljivu vjeru. Onda ćete vi također izgubiti sav strah od onih koji jedino mogu ubiti tijelo. Evo recimo imate tamo u dijelima 7. poglavlje smrt Stjepana. Ovi su ga kamenovali, on se veselio. Pazi, kad to čuše, 7. poglavlje dijela 54 pa do 60, kad to čuše, vrlo se razljutiše i jer on nije rekao što ih ide. I škrgutali su, rekao im je što ide na sud. Oni su ga izveli na sud, jel tako? A ovdje kaže da ćemo mi isto ići na sud i da je to prilika da damo svjedočanstvo i da ne mislim unaprijed što ćemo resiti, da će nam u tom trenutku dati Duh Oca našega i to svjedočanstvo koje će čak i protivnike obratiti, zbog čega i dozvoli da nas uhvate i da nas ovi izvedu na sud. Pazi sad. Kad to čuše, vrlo se razljutiše. I škrgutali su zubima na nju, a on, pazi, pun Duha Svetoga. Ne pun straha. Pun Duha. Da nije to onaj isti Duh koji nam je dao Bog Otac, u kojemu nema straha, 2 Timoteju 1:7. A on pun Duha Svetoga pogleda na nebo. Oni škrguću zubima, idu na njega, a on gleda na nebo i vidje Božju slavu Isusa gdje stoji s desne strane Bogu i reče, evo vidim nebesa otvorena i Sina Čovječega gdje stoji s desne strane Bogu. On će biti tu, otvorit će ti oči, da će ti snagu, da će ti mir, čućeš glas, što god tebi treba da ostaneš čvrsta, ako vjeruješ. A oni vičući jakim glasom zatisnuše svoje uši i navališe jednodušno na nje, izbaciše ga iz grada i kamenovaše ga. Svjedoci su odložili svoje haljine kod nogu mladića koji se zvao Saval, to je kasnije Pavao. Tako kamenovaše Stjepana. Hoće reći na smrt. A on je molio i govorio. On dakle nije se dao zbuniti. Gospode Isuse, primi moj duh. I onda kleče na koljena i povika jakim glasom, da ga svi čuju, Gospode, ne uzmi im ovo za grijeh. I to rekavši usno. Misli, ode on k Isusu. Hoće reći, pomogli smo da ide k Isusu, to sam misli reći. I pobjeda će biti vaša. Učinite sve što možete da bi postigli jednu dublju, sve dublju i nepokolebljivu vjeru. Onda ćete vi također izgubiti sav strah od onih koji jedino mogu ubiti tijelo. Ako obratite više pažnje na život vaše duše, vi ćete također ostati potpuno neafektirani. To znači bez utjecaja će biti od strane svega svjetovne prirode, iskušavanja i prijetnji. Vi ćete jedino živjeti sukladno moje volje. I ako se potraživanja svjetovnih vlasti suprotstavljaju mojoj volje, to je zakonski, vi ćete ih prepoznat kao Sotonine zagovornike i prestati ih se bojati, jer vaša će vam vjera dati snagu da im se oduprete. Onda se vi više nećete strašiti svijeta i njegovih zastupnika, nego ćete me rastuće više podupirati. Hoće reći da ćemo ga rastuće više proglašavati. Kao jednoga kojeg se vi plašite i ljubite ga u isto vrijeme. Svatko tko je slabe vjere će biti uznemiren i također promatra zemaljske događaje s brigom. Ja nisam neprestano prisutan ikome slabe vjere. Jer on kaže tamo u Efežanima 3:17, neka Krist po vjeri prebiva u vašem srcu. On i dalje obraća previše pažnje na svijet, ko ovaj slabe vjere. Premda on ne žudi za njime, on unatoč tome neće ostati neimpresioniran sa svijetom, mislim. On će i dalje zaokupljati njegov um,
on će ga, svijet je velika opasnost, on će ga neprestano odvlačiti od duhovnog stremljenja. I on će biti uplašen i pod teškim pritiskom od strane zemaljskih vlasti. Ja bi mu želio pomoć riješiti se ovog straha. Ja bi mu želio uputiti poziv. Dvije točke. Vi ćete uvijek pronaći spasitelja u mene samo ako imate potpunu vjeru u moju ljubav i moju silu. Ja mogu postići sve. I ja želim što god je blagotvorno za vas. Vjerujte u ovo i znajte da ću ja uvijek stajati pored vas kad vam prijete Sotonini zagovornici koji vas žele odgurnuti od mene. Mi se moramo stavljati tu situaciju ranije, jel' tako? I pripremati se. I jednom kad ste postali svjesni mojega prisustva, vi ćete izgubiti sav strah i hrabro se suočiti sa neprijateljem. Vi ćete biti snažni, zahvaljujući vašoj vjeri u mene, i više se nećete bojati vaše fizičke smrti. Ko Stjepan? Budući ćete znati kako smrt ne postoji za one koji vjeruju u mene. Jer se vama čini ovdje da je Stjepana bilo strah? Ne, njemu se nebo otvorilo, on ode, ode on. Vjerojatno ga nije ni bolilo tijelo. Da prema tome vaše tijelo može biti ubijeno, ali nikad vaša duša. Ali da ću ja također zaštititi vaš fizički život, sve dok vaš čas još nije došao. Amen. To znači da se mi ne moramo brinuti što će biti s našim fizičkim životom, ništa nam neće biti dok on ne kaže. Pa onda inako se ne moramo brinuti. Još ćemo jednu objavu pročitati, jer se tiče ovog što kaže u Mateju 10, da će nas izvoditi. Matej 10.16. Eto, ja vas šaljem kao ovce među vukove, do 20. stiha. Budite dakle mudri kao zmije i bezazleni kao golubovi. Čuvajte se ljudi. Koga da se čuvamo? Ljudi. Kojih ljudi? Pa ovih, drugom Timoteju 3.1. Znaj ovo, u posljednje će dane nastati teška vremena. Ljudi. Tih ljudi. Što najbolje, treba se čuvati i ovih vjernika. Što je najveća tragedija, mora se vjernika čuvati. Jer onaj koji umače u tvoju zdjelu, on će te prvi izdati. Gdje smo stali? Pazi ovo. Ajmo ovako. Kaže, ne nije, ne, 55. psalam, ne nije 13. stih, pa ćemo vidjeti će nas to dovesti. Ne nije neprijatelj koji me grdi, to bi podnio. Niti udara name moj mrzitelj, tad bih se sakrio od njega. Ali ti, to si ti, čovjek kao ja, moj prijatelj, moj pouzdanik. Međusobno smo se radosno pouzdavali, u svečanoj povorci hodili u duh Boži. U dom Boži, pardon. Pa preskačem. Podižu svoju ruku, samo malo. Podižu svoju ruku na svoje prijatelje i nagrđuju svoj savez. Usta su im glađa od maslaca, a rat im je u srcu. Riječi su njihove blaže od ulja, a oni su isukani mačevi. Ali pazi sad 23. stih, pazi. Baci na Gospoda svoju brigu, on će te uzdržati. On neće dopustiti da pravednik ikad posrne. A njih ti, o Bože, baci u jamu grobnu. Kad on govori proročki što da učini, on govori što će im se dogoditi. Razumijete? To je stil pisanja Svetog pisma. Kad on kaže učini, on ne moli da učini, nego ukazuje što će im se dogoditi. A njih ti, o Bože, baci u jamu grobnu. Krvoloci i izdajnici ni polovine svojih dana neće doživjeti. A ja se uzdam u tebe, prema tome koji šljivi. Jel razumijete dinamiku? Njih zanemari, gledamo u njega. Vlas z glave ti neće past, dok on ne kaže amen. Jer ni vrabac ne padne, a da nije njegova volja, Matej 10.29-31, a mi smo puno vredniji od vrabaca. Gdje smo stali? Aha, stali smo na Mateju 10. Znači, čuvajte se ljudi, oni će vas predavati sudovima i bičevat će vas u sinagogama, zbog mene će vas voditi pred namjesnike i kraljeve, da dadnete svjedočanstvo pred njima i pred neznabožcima. Ovo je bitna rečenica. Zbog mene vodit će vas pred namjesnike i kraljeve, da dadete svjedočanstvo pred njima i pred neznabožcima.
Ko što su Pavla vodili, je li tako? U Rim su ga vodili. Nekoliko puta je odgovarao. Ne u Rimu, nego još doma, ne. A kad vas predaju, ne brinite se kako ćete ili što ćete govoriti. U onaj čas dat će vam se što ćete govoriti. Jer niste vi koji govorite, nego duh vašega oca govori preko vas. Pa da vidimo, još ćemo tu objavu pročitati. Imamo taman vremena. Objava je 6.089. Zove se borba sa mačem jezika. Hoće reći da ti jedino jezik ostaje. Ali on zna biti moćan. I pozitivno i negativno, je li tako? Što ćete trebat reći će vam biti dano u taj čas. Ovo su riječi koje sam izgovorio na zemlji u predviđanju nevolje koju ćete doživjeti prije kraja, kad ćete morat biti odgovorni zemaljskoj vlasti, kada morate opravdat vaše razmišljanje i djelovanja, i od vas se zahtijeva da me se ne odreknete. Od vas se zahtijeva moja greška da me se odreknete. Znači, mi ćemo morati opravdati naše razmišljanje i djelovanje, a od nas će se zahtijevati da ga odreknemo, da se odreknemo njega. Onda ne budete uzbunjeni, ne misli da budemo zbunjeni, nego da ne budemo uznemireni, i ne razmišljajte tjeskobno što ćete reći, nego recite otvoreno, iskreno i hrabro što vam je dano za reći. Što to znači? Što ti je na srcu? Jer moj će duh intervenirat i postavit će riječi u vaša usta primjerene za one koji će vas tražiti govoriti. Ovo je fantastično. Znači, čekaj. Broj 1 ne znaš pred koga ćete izvest, broj 2 ne znaš njegovu kvalitetu i zato ne brine. Samo govori. I što god govoriš, a prije si se pomolio i zvao si Krista da bude s tobom, to je točno što oni koji su te izveli i ovi oko njih moraju čuti. I opet ništa ne brine dalje. Razumijete? Ko što ja sad govorim. Meni je tak svejedno da se to vama sviđa ili ne sviđa. Ja znam da su među vama, bar dijelom ovdje predavanja, znam da su oni među vama i oni koji gledaju, bar u jednom dijelu predavanja ili u jednoj rečenici dobili ono zašto su tu. Jel me razumijete? Stoga nema razloga brinuti. Ja ću pomoći svima onima koji mene žele ostati vjerne i dati im snagu da pruže otpor. I sav će strah nestat. Vi ćete me osjetit i biti puni povjerenja da vas neću napustit u ovoj krizi. Vi se nećete bojati onih koji vam prijete, budući znate. Opet, evo imate Stjepana. Jel se Stjepan boja? Jel se Pavle boja? Jel se Isus boja? A isti je duh. Budući znate kako je jedan, velikim slovom, snažniji od ovih. I da je ta jedna na vašoj strani i doista neće dopustiti da vam se dogodi neka nepravda. Ivan 10.29. Moj tatica, to mi je kad mi se mobitel uključi, odmah piše ujutro. Moj tatica jači je od njih svih. Od kojih svih? Pa od tih svih. 1. Ivanova 4.4. Vi ste dječice od Boga. To govori nama. I nadvladali ste koga? Pa Antikriste u prva tri stih. Jer, kako smo i nadvladali? Jer jači je onaj koji u vama nego onaj koji u svijetu. A koji u svijetu? Pa Satana, gospodara ovog svijeta. Međutim, morate ćete se boriti sa mačem vašeg jezika. Što to znači? To znači da je naš jezik ili ispovjed vjere, ispovjed onog što nam je u srcu, javno priznavanje, naš mač, naše oružje. To vam je tamo u Efežanima 6. poglavlje, u 17. stihu, kaže se mač duha, što je riječ Božja, ali to je rema, to je izgovorena riječ, nije logos. Ko što je tamo u Ivanu 1.1. To je izgovorena riječ. I to je mač duha. Jer naš duh, kad ima jezik pravi, onda on reže. Probada. Razumijete? Vi ćete morat pobijat sve primjedbe i također bi sposobni to napraviti, budući niste više vi koji ćete govorit, nego ću ja osobno govorit kroz vas i moje će riječi doista ima željen učinak.
jer nužno je da će one, koji, ovi koji nas proganjaju, također biti prisiljeni razmisliti. Kako čak među ovima ima još slabih i neodlučnih ljudi koji će onda doći do raskrižja i neće znat kojim putem krenut. Ja vas koji imate volje čitat i koji ste znači zainteresirani produbiti vaše znanje, što nije većina ljudi, ali postoji knjiga, objavio je Chris kroz Jakob Lorbera, ja stvarno mogu preporučiti ljudima, zove se Tri dana u hramu. Mi učimo tamo u Luki u drugom poglavlju da je Isus bio tri dana u hramu i raspravljao tamo sa učiteljima zakona, ali ne znamo što je raspravljao. Vi znate da on zna sigurno što je bilo tri dana i da se tri dana nešto događalo, pa onda možete zaključiti da on ako hoće može i objaviti što se dogodilo i tako mu se svidjelo pa i objavio. I onda imate knjižicu Objavljenje gdje Isus sam govori po duhu ovome koji je pisao 24 godine njegovog otkrovenja kao što se dogodilo tri dana u hramu. E onda možete vidjeti kako je mali Isus svjedočio. Razumijete? Dobro vam se tu i tamo s tim svjedočanstvima. Evo ga. Znači Luka drugo poglavlje, dijeto je 40. stih. Dobro, nećemo sad čitati sve, ali uglavnom kaže, poslije tri dana nađoše ga u hramu, sjeduje među učiteljima, 46. stih, sluša ih i postavlja im pitanja. Svi koji su ga slušali, divili su se njegove razumnosti i njegovim odgovorima. Jedna od stvari koje on njih pita je, što ako sam ja Mesija? On je pobijao ih je po Tori, po Izaji ih je pobijao. Dobro, što ako sam ja Mesija? Znači, on je stajao pred svima njima i on je izborio se za svoje pravo da govori i onda je govorio. I nije ga bilo strah. Stvarno je zanimljivo otkrovenje. Zove se tri dana u hramu. Dostupne na hrvatskom jeziku. Gdje smo stale? Staza će im biti ukazana ovima, jer onda su se mnogi među njima zapitali. Jer kroz pitanje odgovore puno se toga dozna. Staza će im biti ukazana. Ako se oni njom zapute, mogu se smatrati blaženima. Ali ako ju zanemare, njima će teško iznova biti pružena milost da im se obrati lider koji ih pokušava voditi ispravno. Tijekom ovog vremena neće biti drugog načina nego se boriti sa mačjem jezika. I što više uvjerljivo moji predstavnici na zemlji govore, to će više neprijateljske ljude oni pridobiti. Ponovit ću. Tijekom ovog vremena neće biti drugog načina nego se boriti sa mačjem jezika. I što više uvjerljivo moji predstavnici, to smo mi, na zemlji govore, znači predstavnici su koji predstavljaju, to će više neprijateljske ljude oni pridobiti. I stoga je moja volja da se vi onda trebate blisko sjediniti sa mnom, tako da ja osobno mogu govoriti kroz vas onima koje još želim zadobiti. Znači, ne želimo samo zadobiti mene, nego želi i druge zadobiti koji nisu njegovi kroz mene. A to može kroz snagu vjere koja se očite u jakom, jakom odlučnom svjedočanstvu. Jer ti ne možeš, mislim, zamislite te ljude u Koloseumu, ovaj njemu prijeti smrć, on lavove malo njima, on kaže neka dođu. Mislim, to te mora, to inače ne bi čuo. Ne razumijete? To te mora. Jeste vidjeli jučer što je bilo kad su Abednego, Misah Sidrah, Misah i Abednego, kad su oni dali svjedočanstvo, pa kralj odmah počeo nakon toga štovat Boga istinitog i živog i donije proglas svima da ga moraju se bojati, jel tako? A to se isto dogodilo i kad je u Danielu 6. poglavlje Daniel bio izveden zeznuli su ovog drugog kralja, mislim da je Baltazar bio, i onda su Daniela bacili lavovima, ali ne, nije Baltazar, nego Darije, Medijanac. Da. I onda su Daniela bacile, koji se isto nije povinovao zabrane da uputi, da ne smije uputiti molbu bilo kojem Bogu ili čovjeku osim kralju. I da ako on se, jer to je zakon.
Jer ako on uputi molbu bilo kojem drugom čovjeku ili Bogu osim kralju, bacit će ga u lavu jamu. To vam isto što će biti za vrijeme Antikrista. I ako ne vjerujete, a kaže bit će gore nego ikad bilo Matej 24, 27, 22, onda vidite rimske zakone, knjiga vam je dostupna za skinut na internetu, zove se Early Christians. Pa vidite, znači, kakvi su bili zakoni u Rimskom carstvu, da su oni, znači, smrću kažnjavali kršćani. To vam dođe isto. Sad su te bacili lavlju jamu, malo te skuhali sa blitvom, ili su te konje raščerečili, ili su te naboli na kolac, sve jedno u principu. Izvedba nije bitna, bitna je bit. E, onda je to svjedočanstvo. Oni su rekli, slušaj kralju, mi ti ne moramo odgovoriti na to pitanje, mi nećemo se pokloniti zlatnom kipu. Ti možeš činiti što hoćeš, nas Bog će nas izbaviti, a ako nas slučajno ne izbavi, isto ti se nećemo pokloniti. To te mora zamisliti, čekaj. Mislim, su oni totalno ludi ili imaju nešto što mi nemamo? Ja znam da će doći vrijeme kad će se najgore moguće stvari dogoditi. Kad ćete biti postavljeni pod izuzetan pritisak, i stoga ćete sebe morati opravdati. Ali prisjetite se onda mojih riječi, da ne trebate tjeskovno pitati što ćete reći. Da bi se mogao prisjetiti njegovi riječi, ili da to on po duhu može podsjetiti na ono što je rekao, ti moraš pročitati ono što je rekao. Ivan 14.26 kaže, podsjetit ću vas na ono što sam rekao. Ne možete podsjetiti na ono što je rekao, ako nisi čuo što je rekao. Nego, znači, ali prisjetite se onda mojih riječi, da ne trebate tjeskovno pitati što ćete reći, nego sebe izručite sa potpunim povjerenjem u mene i moje djelovanje. Ko što je Daniel se izručio. I vi ćete govoriti sa mudrošću, tako da nitko od vaših protivnika neće biti sposoban na to odgovoriti. Vi koji mi želite služiti, se nemate kojeg neprijatelja plašiti. Jer vi se borite za mene i uz mene, a ja ću vas uistinu također voditi u pobjedu. I pročitajte se stvarno češće Daniela 3. poglavlje i 6. poglavlje. Dakle, da nećemo sve pročitati. Znači, Daniel je bio uzvišen među najvišim mjestima u kraljevstvu, jer imao je duha svemogućeg Boga i otkriva i snove, imao viđenja i zato su ga cijenili. No, i bio je jako mudar. A onda su ovi koji su mu bile zavidni, to su ovi ljudi u posljednjim danima, oni će takvom kvalitetu naravno ti nastav postavi spoticala. I oni su kralja smutili da donese uredbu po kojoj bilo tko kog se klanja drugom Bogu ili čovjeku osim kralju, da mora biti bačen u lavlju jamu. No, oni su ga Daniela. Daniel nije htio, znači, poslušati tu zapovijed, što i nama isto, mi ne smijemo poslušati te zapovijede kad bude to vrijeme, nego on je nastavio. Kad je Daniel čuo, Daniel 6.11, da je pismo potpisano, ode u svoju kuću, gdje u svojoj gornjoj sobi imao otvore prozora prema Jeruzalemu. Tri puta na dan padao je na koljena, obavljao je molitvu i slavio svega Boga, kao što je činio i prije. Jednog dana pohitjaše tamo oni ljudi i nađoše ga, prijaviše ga kralju, i kralj se našao u neobranom grožđu. Daniela je volio, ali nije mogao zanijekati zakon kojega je sam potpisao. I onda tad kralj daje zapovjed i dovedoše Daniela i baciše ga u lavlju jamu. Kralj još reče Danielu, tvoj Bog kojemu tako postojano služiš, neka te izbavi. Tad donesoše kamen i staviše ga na otvor jame. Kralj ga zapečati svojim prstenom i prstenima svojih velikaša, da se ne može ništa poduzeti. Danielu prilog, ništa prirodno. Potom se kralj povuče u svoju palaču i provede noć u postu. Bilo mu je žao, Daniele su bili dobri. Ipak ga ostavi san i ne dopusti da mu se unesu jela. Ipak ga ostavi san. Rano ujutro, čim se razdanilo, ustade kralj i ode brže k lavljoj jame. Kad se približi jame, pozove Daniela žalosnim glasom. Kralj reče Danielu, pazi, čak i kralj zna, Daniele, slugo živoga Boga. Nisu oni rekli, evo onaj neki židov tamo u zarobljeništu. Ne, Daniele, slugo živoga Boga. Je li te tvoj Bog, kojemu tako postojano služiš, mogao izbaviti od lava? To se mi moramo pitati. Da li naš Bog, svemogući Otac, koji nas bezgranično ljubi, kad njemu služimo i to postojano, i dajemo svjedočanstvo da i druge spasimo, nas može i hoće izbaviti iz lavljih
izbaviti iz iz lavljih ralja. Je li može? Ja mislim da sasvim izvjesno može. Prema tome nemamo se što bojati, je li tako? Pazi što kaže. Ali za prve moje obrane, Pavle, 2. Timoteju, 4. poglavlje, stihovi 16 i 18. Za prve moje obrane nije mi nitko pomogao, nego su me svi ostavili, neka im se to ne uračuna. Ali je Gospod bio za me i ojačao me da se po meni razglasi posvuda evanđelska poruka i da čuju svi narodi. On me izbavio iz lavljih ralja. 17. stih. On me izbavio iz lavljih ralja, a Gospod će me izbaviti od svakog zla djela i spasit će me za svoje nebesko kraljestvo, njemu slava u vijeke vjekova. Amen. Znači, može, je li on tebe mogao izbaviti od lavlja? A Daniel odgodi kralju: kralju, da si živ do vijeka, moj Bog je poslao svog anđela. On je zatvorio čelju slavovima i oni mi ništa nisu naudile, jer sam pred njim nedužan. I protiv tebe, kralju, nisam učinio nikakve nepravde. I tad se kralj vrlo obradova i zapovjedi da, evo sad pazi učinak svjedočanstva. I tad se kralj vrlo obradova i zapovjedi da izvade Danila iz jame. Kad su bili izvadili Danila iz jame, ne nađoše na njemu ni najmanje ozljede. Pazi ovo, jer se bio pouzdao u svojeg Boga. A one ljude koji su bili optužili Danila, dovedoše na kraljevu zapovjedi, baciše ih u lavlju jamu s njihovom djecom i sa ženama. I prije nego su bili došli na dno jame, navališe na njih lavovi i smrškaše im sve kosti. Pazi sad učinak. Potom izda kralj Darije svim narodima, plemenima i jezicima što stanuju po svojoj zemlji ovo pismo: sreća vam sve veća i veća. To mi se sviđa. Ovim izlazi od mene zapovjed da se u svem području moje vlasti mora svaki bojat i plašit Danielova Boga. Znaš ono kad kažu vidjet ćeš ti svog Boga. Kako on zna koji je Danielov Bog? Pa vidio ga je na djelu. Jer on je živi Bog koji ostaje do vijeka. Kraljevstvo se njegovo ne obara nikad. Njegova vlast nema kraja. On izbavlja i spašava, čini znake i čudesa na nebu i na zemlji. On je izbavio Daniela od sile lavova. I Daniel je bilo dobro za Darijeva kraljevanja, kao i za perzijskog kralja Kira. Isuse, ja se molim da u srcima sviju nas ovakva vjera, istinska, u tvoju pomoć, prisustvo, u beskrajnu ljubav prema svim tvojim slugama, da ta vjera bukne, da bude silna, a ne da kad dođeš na zemlju, da nećeš naći vjere u našim srcima koji ispovjedamo tvoje ime, kako i piše tamo u Luke 18:8. I hvala ti, Isuse. Amen. Amen.